Dragi gledaoci, dobrodošli u naše 13. druženje. Danas umesto najave jedna molba. Molim vas da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal, ima nas samo 270, a znam da nas u stvari u Srbiji ima mnogo više, a da ne pričamo o regionu. Takođe nas zapratite i na našem Instagram profilu i na Facebook profilu, delimo stvarno neverovatne zanimljivosti, tako da nadam se da ćete uslišiti moju molbu. Danas krećemo od Aleksa Nedeljkovića, ali imamo neki problem sa tim dresom, Ivane. Šta se dešava? Nikako da stigne do nas. Znači, gde živimo, čoveče? Ljudi me cimaju sa tom carinom kao da hoću da uvezem kilo koksa iz Kolumbije, čoveče. Lakše bi to uveo, da ti kažem. Da, to bi lakše uveo. To bi lakše odradio. Moram da im dam koliko sam platio dres. Ja rekao, ljudi, nisam platio dres. Rođak mi šalje poklon. Ne, to nije tako, to košta. Pa rekao, kako može da košta? Čovjek brani, ima 10 dresova, šalje mi jedan njegov potpisan dres. Mislim, to je poklon. On mora da da izjavu. Čovjek dao izjavu, ja ga cijam između utakmica. On kaže, ok, evo, sad ću, pošalje sve to, evo, imam se 2 nedelje sa tim, moće da mi naplaćuju neke gluposti da bi ti rođak poslao dres, da kažeš iz kojeg je tima, iz kojeg je sporta, ljudi, ono. Ne, a pola njih i nemaju pojma nikakav je dres, pa znam to, ali to ti je Srbija zemlja odabrana. Čak imamo isto prezime. Ima dres sa istim prezimenom i oni ne veruju da je poklon. Pa da, pa. Pa nije mi Jordan poslao. Pa možda ćeš da ukradeš tih 50 evra, ti si onda, znaš, lopov, kad ukradeš 100 miliona, ti si uspešan biznismen, to je sasvim u redu. Ali čekamo taj dres. Krenuli smo jako. Čekamo taj dres, čekamo taj dres. Da nešto i ja obučem, evo Ivan ima New York Rangerse, ima Spartak, ima, ne, New York Rangersi su zaista u centru pažnje, ali idemo redom dok dođemo. Jesi došao na rolerima ili? Pošto vidim da nosiš te štitnike. Ne, ovo ti jeleni ništa, ovo je laktobrani. Da, gošća koja će biti danas u programu. Imali smo je pre, pa rekao da ispoštujemo. Dobro mi, stoji puno, držimo ovako laktove, pa me bole, a ovo mi je baš odlično. Da, taman da se zaštitiš u pravom trenutku. Ja se nadam da ćemo posle ovih kritika na račun carine uopšte dobiti ovaj dres. Ali Aleks je prošle nedelje u utakmici upisao svoju prvu asistenciju u NHL-u. Jeste, baš mi bilo drago. I to kakva asistencija. Za pobedu. Za pobedu. U produžetku odbranio pas preko celog terena, odbitak od ograde za Dagija. Dagi je odradio posao kako treba. Prva asistencija i baš je odradio to posao. Samo je pitanje kada će dati gol. Da, pa vidi, nevjerovatno kako Karolina igra dobro. Bez obzira na sve. Mislim, mi to nismo očekivali. A razlog između ostalog što Karolina igra tako dobro jeste upravo Aleks Nedeljković koji zaista fenomenalno brani. Ko nije gledao bar jednu njegovu utakmicu, mnogo toga propušta, dečko je neverovatan, šta on sve stiže da odbrani, naravno prima golove, ko ne prima golove, najbolji golmani primaju golove, ali ono što smo pričali tamo s početka jeste da je on sad jedan od trojice najboljih čuvara mreža u NHL-u i po broju primljenih golova i po procentu odbrana, i uliva tu sigurnost Karolini koja je praktično prvi tim čitave lige. Naravno, još nisu si odigrali sve mečeve, to će se na kraju sve lepo sabrati i oduzeti, ali meni je najprijatnije iznenađenje Karolina, pre svega Aleks Nedeljković, koji zaista bravurozno brani. I da kucnem u drvo, da ga ne ureknem, da se pomeri malo s mesta, naravno da nastavi samo tako da brani. Mislim da Karolina ima zaista ozbiljne šanse i u play-offu, jer prosto ne vidim da je neko toliko bolji od njih, a golman uvek donese prevagu kad je najbitnije. Aleks to radi. Prosto nema taj strah. Evo, sad ću da dam šlagvort Ivanu upravo. Mi stalno pričamo o Kirilu Kaprizovu kao najboljem rukiju. Ostalim nekim momcima koji su zaista odlični, ali mi smo smetnuli suma da Aleks Nedeljković praktično ruki. Da, jeste, on se računa kao ruki. Apsolutno. Ja ne znam kako ja nisam razmišljao u tom pravcu. Znaš zašto? Zato što je golman. Mi sad pričamo stalno o golmanima, koliko je golmanska pozicija važna u timu, posebno za ove velike za koje mislimo da će se boriti za pehar Lorda Stanleya. Jednostavno nismo obratili pažnju da je Aleks Nedeljković ruki, da čini čuda u toj ruki sezoni. Mada je i Hart činio čuda u ruki sezoni, pa se na kraju pre toga što se povredio malo je kiksnuo. Naravno, ne treba ga dizati u nebesa, ali treba da budemo ponosni na to da on, dečko, sjajno brani, da je uz njegovu obilatu pomoć, ne samo njegovu, Karolina tu gde je prvak u svojoj diviziji i sa veoma ozbiljnom tendencijom da ostane na toj poziciji, pa čak i da možda do kraja, oprostite, regularnog dela šampionata bude prvi tim i da prosto ima prednost domaćeg gleda. Da, a svi ih sklanjaju nekako sa strane, znaš, znači svi pričaju o Toronto, Vegas, Colorado, tako Capitalsi, Niko ne priča o Karolini koja stvarno čini čuda. Tu je Tampa recimo, nemoj zaboraviti, svi možemo da pričamo o Tampa Bay Lightningsima ili o Florida Panthersima koji će, bože zdravlje, ukrstiti koplja među sobom u play-offu i niko ne obraća pažnju na Karolinu. Karolina... To je možda i dobro. To je odlično. Nemaš pritisak, igraš kako treba. Evo, Aleks nije sinoć branio, izgubili su utakmicu. Ja mislim da je to za njega i za nas koji smo njegovi fanovi dobra stvar. Jer to pokazuje da... onaj dugačik niz koji je Aleks napravio sa pobedama za ekipu, sad je prekinut i to od Mrazeka, ne od Reimera, od Mrazeka. Tako da, ja mislim da će on startovati u play-offu, jer pokazalo se da je ekipa bolje igra sa njim. I baš sam slušao malo intervjua njegove i od njegovih saigrača. Znači, svi obožavaju zato što je on aktivan golman, eksplozivan golman i puno igra pakom. Pa, evo, asistencija, prva asistencija u overtime-u. Ali inače izbacuje pak. Jako brzo, da. Onda zaustavlja te pakove da doda bekovima, olakšava, puno izlazi iz trećine. Ubrzava ga značajno. Ubrzava ga i jednostavno mislim da je ekipa trenutno shvatila da on treba da bude njihov broj 1. Da ima dragulju u rukama i da ga treba izbrusiti samo. Što se tiče vezina trofeja, ono što rade Vasilevski i Fleury, mislim da bez obzira što Aleks trenutno, svi golmani koji imaju preko 20 utakmice, ima najbolji procenat odbrana i najmanje primljenih golova. Ali Vasilevski ima najviše pobeda, ima 31 pobedu i to je četvrti u istoriji NHL-a za jednu sezonu u skraćenoj sezoni. Da, što je neverovatno. To je neverovatna brojka. To je stvarno, mislim da će zbog toga osvojiti ovaj trofej, a s druge strane Fleury. Flower, evo sad je prestigao, malo skačamo. Ne, nema veze, taman. Ali je imao 490 u pobedu. Tako je postao treći. Prešao Longa. Kako smo rekli, ćemo ga zvati Ferdinand. Ferdinand, da. Flower, Ferdinand Flower, to je u redu, da. Evo samo da dodamo, mislim, evo ti si to lepo napisao, 490 pobeda. Bože zdravlja, regularnih delu sezone. Treba ćemo još nekih 60-ak i malo više pobeda, a to bi bila praktično cela sezona i po da bi prestigao Patrika Roa ili Roa koji ima 551 pobedu i ne treba to smetnuti s uma, vidjet ćemo da li će on imati dovoljno snage i ambicije da nastavi, da brani. Možda će zavisiti mnogo od ove sezone dok li će dogurati, da li će uzeti možda titulu, neće uzeti titulu, da li će biti dovoljno gladan, ostalom ta golmanska pozicija onako vrlo škakljiva i bez obzira na sve čak i na godine, znamo da je dominator dugo branio i u petoj deceniji je čak branio na vrhunskom nivou, verujem da Flower ili Ferdinand, kako ga zovemo, će moći da nastavi dalje, bilo bi prava grehota da ga ne gledamo u narednim sezonama. Kako brani top i pokazuje da ima još par godina u njemu. Zato i kažem. Ja bih voleo da obori još koji rekord vidjet ćemo. Pa u ostalom, evo, ova sezona nam je donela toliko tih neverovatnih rekorda. Evo, mi smo pokrenuli naš podcast, što je sam rekord pod sebi u zemlji koja ima 1,5 dvoranu za hokej. Mi imamo hokejaški podcast koji je onako vrlo zanimljiv i uvijek ima zanimljivih gostiju, tek će biti zanimljivih gostiju, dakle to je jedan od rekorda koje držimo u ovoj sezoni, ali evo, oboriti rekord Gordija Houa, onda koliko igrača je samo stiglo do 1000 utakmice, 1000 poena. Kopitar 1000 poen. Jeste, ali to su sve neke stvari koje određuju bukvalno ovu, kako što se rekao, skraćenu sezonu. 4 poena fali gospodinu hokeju, novom gospodinu hokeju, McDavidu, da dođe do 100 poena sa 56 utakmica, odnosno koliko će još morati da odigra. To su zaista nezamislivi rekordi. Naravno, ne možemo da poredimo utakmice iz 70-ih, 80-ih, 90-ih godina prošlog veka, ali ovo je sad taj neki novi ritam, novi način igre i svi se prilagođavamo tome i zaista je meni fascinantno da mi imamo toliko oborenih rekorda, pre svega oboren rekord po broju odigranih mečeva. Evo, čovjek je stigao do 490. pobede kao golman. Ako je 82 utakmice praktično u jednoj sezoni, znaš da ne možeš da pobediš sve 82 utakmice, nek prosečno dobije 40, pa pogledajte koliko je to godina, koliko mu je trebalo da dođe dotle dokle je došao. Evo, Ivan to najbolje zna. Govorimo o rekordima, ali svi su oni morali nekada postignu svoj prvi pogodak, prvu asistenciju. Evo, Caulfield je prošle nedelje postigao svoj prvi gol u NHL-u i to u produžetku protiv Otave. Kad sam još pričala da treba ranije da ga digra. Jesi, da treba da igra, tako je. Možda je u stvari i dobro što su ga zadržali malo duže u NCAA-u, da, mislim, dečko je osvojio sve, osvojio je sad od 20 godina svetsko prvenstvo, najbolji poenter NCAA-a, ulaziš, svi pričaju da nećeš biti dobar u NHL-u zašto si visok 1,70 m, prvi gol postižeš u produžetku za pobedu, odmah sledeći dan igraš sledeću utakmicu, opet postižeš gol u produžetku za pobedu. Znači, fenomenalno. Bolje ne može. Ali kakvi golovi? Da, ono bolje ne može. Ono su takvi snajperi, ono je neodbranjivo. Jedan i drugi gol su bukvalno bili neodbranjivi. I sad evo i Sinoć je postigao još jedan gol, tako da igra top topova. Mislim da je kod nas, mislim ne samo kod nas, nego generalno u svetu to predubeđenje da, ajde kažem veličina, mada je to visina u pitanju, je prosto bitan segment i bitan faktor, ali ako si ti vrhunski majstor, uopšte nije bitno koliko si visok, ti ćeš to svoje majstorstvo na neki način iskazati. Da li si previše brz, da li si previše snažan, da li si super precizan kao evo Kofel koji je postigao, kao što se rekao, te snajperske golove, to uopšte nije bitno, bitno je da ti pokažeš ono što znaš, što možeš i to će ti se sigurno vratiti kad tad, evo njemu se vraća. Zamisli da u prva dva meča daš dva gola u produžetku i da to budu pobedonosni pogodci. Ne postoji, naravno, u načinu rangu takmičenja na svetu, to je nešto što je fascinantno. Da je 80-ih recimo drafta, on ne bi to uradio, nema šanse. Vidi, doći ćemo i do New York Rangersa, pošto je to zaista po meni onako centralni događaj svega ovoga što smo mi propuštali, jednostavno, kažem, novi način igre, više se štite ti majstori, paka, dodavanja. Pravila su nameštena tako da možeš da dozvoliš da imaš manji igrače koji su sa puno skila. Apsolutno. Ali kad smo već kod puno skila između Montreala i Toronta, Matthews na svakoj utakmici protiv Montreala je postigao makar poen, a u 6 utakmici ima golove. Samo ti kažem, zna protiv koga treba Matthews da postiže golove. To su najveći rivali koji postoje, to je najveći rivalitet koji postoji u čitavom NHL-u. Toronto, Maple Leafs-i, za koga li navija samo Jovana, ne mogu da se setim, da, i Montreal Canadiens i dve ekipe koje su praktično stvarale istoriju NHL-a. I trebali bi da se sastanu u play-offu u prvoj rundi. To će biti super. Najverovatnije, mislim da je Matthews skroz zadovoljan sa tom činjenicom, jer mu stvarno dobro ide protiv njih. Čovek je dao 40 golova. 40 golova je postigao u skraćenoj sezoni. 50 i koliko su utakmica odigrali, sad ću ti reći odmah, Montreal je... 54 vala, 53 koliko? 53, na 50 utakmica 40 golova, pa malo li? Malo li? Gde je malo? Pa zato i kažem. Prošlog vikenda važna utakmica između Nešvila i Dalasa u centralnoj diviziji i sada nekako Nešvil blizu te četvrte pozicije ili možemo reći da je gotovo sigurno na četvrtoj poziciji? Pa recimo, kažem, ono 95% siguran. Pa teoretski. Dalas je ispustio dve šanse. Imao je prvo tu šansu baš protiv Nešvila da su trebali da se pokažu. Izgubili su se 1-0 u jednoj stvarno onako gustoj utakmici, teškoj utakmici. Ja sam iskreno se nadao i želeo sam pojaviti Dalas da se malo zakuva dodatno ta situacija. Da bukvalno u poslednjim utakmicama odlučuju ko će... I evo onda se opet desio sad pre neku noć da je Nešvil izgubio, ali je i Dalas izgubio protiv Tampe sa 6-2 isti taj dan. Za Dalas je dobro što se vratio Sagan i prvu i drugu utakmicu je postigao gol, svi znamo koliko je falio, to je i pokazao, odmah dve utakmice, dva gola, ali eto Dalas nije mogao da se sastavi, nije uspeo da iskoristi te, ajde da kažemo, kikseve Nešvila, kako stoje stvari, Nešvil će da prođe. Tako, ja mislim da je ovo već manje više gotovo. Praktično bod im fali samo da prođu dalje. E, a sad meni je jako zanimljivo to što je uprava... Znam je zašto si ti navijao za Dalas, ti si očekivao da će biti navijača. Uprava je i bila na sastanku sa gradonačelnikom i sa zdravstvenom organizacijom i dozvolili su im pun kapacitet. 18.500 ljudi. Fenomenalna stvar, tako je. Značite da je posle ovako skrnave regularne sezone Dalas uspeo da uđe na četvrtu poziciju da na svakoj domaćoj utakmici još uvek nije gotovo, teoretski može da se dogodi, ali je malo verovatno, ali ja moram da uzem u odbranu. Bila bi deda, mislim. Čekaj, to je opet ono iskakanje, odnosno ispadanje ili upadanje, više ne mogu da se setim. Da, ali hteo sam da kažem drugu stvar, eto, Dalas je ove sezone platio ceh mnogobrojnim povredama. Njihovi najbolji igrači su duže povređeni. Čitava ta turbulentna sezona na njih ostavila baš onako taj težak utisak, ajde što nisu mogli da igraju zbog koronavirusa, nego što nisu mogli da igraju zbog vremenskih poteškoća koje su tada vladale u Teksasu i nekako se sve zaverilo protiv njih ove sezone i prava je šteta što ne bi bili nagrađeni tim ulaskom u play-off da dobiju polu dvoranu. To bi bilo zaista prelepo, ali... Jedino činjenica zašto mi je drago što će Nešvil da uđe je što će Colorado biti, Karolini biti lakše. Ja mislim da igraju protiv Dalasa bi bilo mnogo teže. Pa, znaš kako, Dalas je prošlogodišnji finalista. U opštalom, u svim tim američkim sportima, ti si bio u Americi, znaš, sudio si ove manje lige. Bitno je ući u play-off, praktično nije važno sa koje pozicije. Mi stalno potencijamo kako je prednost domaćeg leda, terena jako važna i jeste generalno gledano. Mnogo je lakše kad si domaći nego kad si gost, ali to opet donosi dodatni pritisak. Evo što smo videli u Rusiji, break za breakom. Tako je, to je nesvakidašnja situacija u KHL-u, tako da mislim da će to biti vrlo zanimljivo vidjeti. Posebno sad kad nema publike, ne postoji taj neki ogroman pritisak publike da ti moraš ovako ili onako, jednostavno igraš utakmicu, a nova veća draž je to što su oni već igrali 8 utakmica među sobom, jako se dobro poznaju. I zaista kad dođete da igrate taj play-off, daš jedan gol i nabiješ se u gol i pak ne može da uđe i ti si dobio 1:0. Ostalom, koliko je bilo Nešvil i Dalas 1:0, zaista su golmani branili fenomenalno i definitivno je to onako baš specifičan sport i zato mislim da će Nešvil biti ozbiljan rival, odnosno kogod bude bio na poziciji 4, ali lično mislim da će biti Nešvil. Jer Nešvil ima taj neki potencijal, ima nekolicinu mladih talentovanih hokejaša sa nekolicinom tih iskusnih, neće biti nimalo lak zadatak, u ostalom play-off nikad nije bio lak, tako da možemo samo da držimo palčeve Karolini da u tom duelu prođe dalje. Da. Evo, podsjeti me Ivan da sam zaboravila, Kopitar je asistencijom u sredu noć za 4. gol postigao svoj 1000. poen u regularnoj sezoni i postao 91. igrač u istoriji koji je to uspeo, za to mu je trebalo 1124 utakmice i ima 0,89 poen per game i 66 poena u play-offu, je li tako? Tako je. Mislim, to što radi, koliko dugo je tamo, odakle je krenuo i šta je sve uradio, on je jedan od ikona NHL-a koja dolazi sa ovih prostora. Mislim, on je pravi lider. Znači, oni su oduševljeni kako on vodi tu ekipu kao kapiten. U ovoj sezoni gde imaju tako, moram da kažem, skrnavu ekipu, da su ovako odigrali, meni je to pozitivno iznenađenje. Tako da svaka čast Anžeu i stvarno ja da čekam, nadam se da će se desiti ovo što smo već izdogovarali, da ćemo moći da odemo do njega na kamp i da napravimo taj intervju, pa ćemo vidjeti, mislim, stvarno svaka čast. Pa mislim, evo, sam si rekao, praktično dolazi s ovih prostora i zna kako je biti lider i to je nešto što je u suštini jako. Meni je samo žao što, kao što si rekao, nije u jačoj ekipi da se bori za pehar Lorda Stanleya ove sezone. Naravno da je on doneo taj pehar i da ga je osvojio, ali ipak je LA i kad živiš u LA-u onda ti se ne ide nigde drugde, bez obzira na sve, tamo je život verovatno vrlo sladak, a on je kapiten Kingsa, prema tome ne postoji veća čast. Lučić je prodao jednu sezonu i tamo je kupio kuću na Manhattan Beachu, ja sam bio na toj plaži i plaža je prelepa, ona fenomenalna je i on svako leto provodi tamo. Pa normalno. Ima svoju čar i to je to. Tako je. Dobar smo uvod sad napravili i na zapadu je zaista bila velika borba za to 4. mesto, ali St. Louis ipak 4, je li tako? Da, mislim da je to isto dan deal. Da, ja isto mislim da je to gotovo. Toliko je Arizona kiksnula. Sa druge strane, toliko je St. Louis dobro odradio ovih meseci i po dana. Svaka im čast. Oni su odigrali top-topova. Bukvalno, ja mislim da je trenutno tamo u sačionici ona atmosfera kao kad su uzeli Stanley Cup. Oni su te godine bili poslednji u januaru i uzeli su Stanley Cup. Ove godine su krenuli užasno, sada igraju sve bolje i bolje. I boga bi Vegas neće imati ni malo lak zadatak. Ni malo lak zadatak. Pazi, Vegas igra top-topova, stvarno, niz od 10 pobjeda i sve. Ali je teško zadržati takvu formu sve vreme. Da, ovi su digli formu, imaju više utakmica, možda su malkicu umorni, da, oni će imati samo 3 dana pauze do play-offa, ali svejedno, mislim da je trenutno da. Nosite, cela atmosfera. I da su onako nekako u tom dobrom ritmu koji može da im bude dobar start za play-off. Ne, ja mislim da su ozbiljna ekipa. Da li su možda te ekipe koje su se u poslednjem trenutku izborile za play-off u nekoj psihološkoj prednosti u odnosu na ove koji su prvi konstantno od početka sezone? Da li može da se desi da oni pod tim nabojem, nakon što su se tek plasirali u play-off, da budu dominantniji u play-off? To se dešava, to je sasvim moguće. Evo, Ivan je to rekao malo pre, ovi su bili u januaru poslednji, kad su osvojili titulu i onda se kockice složile i onda su krenuli da melju do kraja, nisu prepustili ništa. Naravno da je moguće, to Ivane, ti znaš, kad uđeš u seriju, evo, po 10 pobjeda vezuješ, znači to te hoće sve, to te sve nosi, zato je ta atmosfera toliko značajna i važna. I zato je važno ući samo... Ovaj prvi se možda malo više opusti, misli lako ću, bio sam prvi, pobeđivao sam. Teo sam baš da kažem, mislim da je bilo mnogo teže Colorado trenutno protiv St. Louisa. Colorado je trenutno u negativnom nizu, a ovi igraju top topova, dok Vegas je isto u super nizu kao i St. Louis. Tako da se neće ostati toliko ta razlika, ali sve jedno neće biti tako. Znaš kako, mnogo zavisi od trenera. Zbog čega? Trener u nekom trenutku mora svesno da ruši formu da bi pripremao najbolji igrače za period koji dolazi. Zato lično mislim da Colorado ima vrlo ozbiljne šanse i nekako očekujem da oni budu najbolji kad je najpotrebnije. St. Louis je prosto morao da se zahuhta, morao je da veže pobede da bi ušao u play-off. Vegas je to već odradio. E sad je problem Vegasu, ako sada ruši formu, što je jako teško učiniti, mogu da ispadnu u prvoj rundi play-offa. Oni su to morali dodati malo ranije da bi ušli potpuno spremni u play-off. Ali to su sad već te trenerske kombinacije, kalkulacije. Naravno, ne mogu svi da budu u sjajnoj formi. Uvek mora da ti bude, odnosno da ti najbolji igrači budu u najboljoj formi u datom trenutku. Jer oni nose praktično odlučuju pobednika, zato i jesu najbolji. I zato se plašim za Vegas, da bi Vegas mogao da kvrcne u nekom trenutku i da prosto ne ispuni sav svoj potencijal koji smo videli da definitivno ima, da su ekstra kvalitetna ekipa. U ostalom, pričali smo na početku podcasta, su oni Colorado, šteta što su u istoj diviziji, jer bi vrlo verovatno jedni i drugi u ostalim divizijama bili među vodećima. Prosto mislim da je to veoma riskantan potez, ali kažem, treneri najbolje znaju, zato su skupo plaćeni. Mi možemo samo da pretpostavljamo i da polemišemo oko toga. Ja stvarno mislim da St. Louis Blues ima izuzetnu šansu da iznenadi Vegas Golden Knights u play-offu i onda me ne bi iznenadilo da igraju Colorado i St. Louis i da bude svega i svačega, da leti perja na sve strane. Bez jedno 7 utakmica ne bih pristao da gledam taj play-off, a onda ko bude zaista pobedio bit će, neću da kažem da ima otvoren put do pehara Lorda Stanleya, daleko od toga, ali da će biti vrlo ozbiljan kandidat, apsolutno. Ja ne bih mogao da se složim s tom. Dobro. Ja mislim da Vegas je toliko kompletna ekipa i oni su, ja mislim da su ovako i tempirali formu. Oni su imali pad pre ovog meseca. I oni su sad krenuli da igraju top topova i ja stvarno mislim da će St. Louis da ih namuči, ali da nema šanse da ih prođe. Znači... Znaš kako, ako St. Louis bude kompletan kao što ljudi predviđaju da će biti potpuno kompletan, mislim da je sve otvoreno. Posebno zbog toga što je hokej specifičan sport. Ne možemo da ga poredimo ni sa kim od ostalih sportova, timskih pre svega, naravno. Zaista mislim da St. Louis, baš na osnovu toga što je uspeo da uzme titulu i što zna već su bili u takvoj situaciji, da ima vrlo realne šanse. Ali kažem, opet mnogo toga zavisi od najsitnijih detalja. Kako će se stvari odvijati i ajde da sačekamo da ne lupamo glavu. Sve to stoji, ali Binnington ide konstantno gore, dole, Fleury je siguran, a backup, Binnington nema backup. Slažem se, to je najveći problem. Njegov backup ima 88%. Samo ti kažem, to jeste najveći problem. Fleury ima Lenera, koji je super branio prošle godine. Sve stoji, ali znaš kako kad uđeš u play-off? Apsolutno je sve moguće. Ja znam da je sve moguće, ja samo kažem da ne mogu da ih prođu. Pa dobro. Ovako sada, kada znamo ko je u play-offu, mislim, ne znamo sve 100%, ali možemo da slutimo. Da li si u nekog razočaran? Možda Filadelfija nije ispunila tvoje očekivanje? Da. Pa ako se setimo onog podcasta kada smo pričali o toj diviziji, naveo sam sve tri ekipe koje jesu u play-offu i rekao sam za četvrto mesto će se bore Pittsburgh i Philly. Pingvini su odigrali mnogo bolje nego što sam očekivao, a Philadelphia je toliko kiksnula da je to suludo. Pričao si, Carter Hart je totalno kiksnuo, na bekovskim pozicijama su se raspali, napad nije to mogao da nadomesti i ovo je totalni promaš. Inače, Philadelphia za zadnjih 10 godina je najnekonstantnija ekipa. Imaju ulazak u play-off pa ispadanje, pa ulazak pa ispadanje, tako svaku godinu se smenjuju. Mislim, propala sezona za njih, plus je Carter Hart se povredio. Tako je, što je ogroman hendikep, naravno. Sa ligamenti, počupaju neke ligamente, biće, mislim, gotov do početka sledeće sezone, a on ove godine treba potpisati ugovor. Moje najveće pitanje, evo šta ti misliš, da li će njega Filip potpisati opet ili ne? Mnogo teško pitanje, ali zaista si postavio vrhunsko pitanje i mnogo je težak odgovor. ako ga ne potpišu, to znači da će u sebi uštediti neke pare i da će morati da se okrenu slobodnom tržištu da traže nekog novog golmana. Oni su videli kako je dobro branio ruki sezoni, ali su isto tako videli koliko je dobro po znacima navoda branio u ovoj drugoj sezoni. Ja moram samo da napomenem da kad smo počinjali ovaj podcast, kad je počela sezona i baš je Filadelfija bila prva utakmica, oni su ljudi leteli ledom i izgledali su kao ekipa koja neće imati apsolutno nikakvih problema da uđe u play-off i čak da se bori za prvu poziciju te istočne divizije. Međutim, pričali smo koliko je nezgodna ta istočna divizija i koliko ima vrhunskih ekipa. Jednostavno, Filadelfija je došla do te sezone, evo Ivan je lepo rekao, jednom uđu, drugi put ispadnu, jednom uđu, drugu sezonu. Izgleda da je to ova sezona gde oni ne mogu da uđu u play-off, a onda se sve skupi i još se Hart povredi i sad je stvarno biti ili ne biti. Da li dati golmanu koji je povređen ugovor za koga misliš da je dovoljno dobar ili ga prosto izbaciti iz NHL-a, pustiti da se dokazuje nekoj drugoj ekipi, a ti potražiti neko drugo rešenje. Ja moram da priznam, ja apsolutno nisam pametan. Nekako sam uvek na strani igrača. Ja bih voleo da Filadelfija potpiše. Nekako mi je to sportski. Ipak se on povredio u Filadelfiji, branići za Filadelfiju. Ali biznis je nemilosrdan. Ne možeš da doprineseš onoliko koliko sam očekivao. Ne trebaš mi. Naći će se neko ko će to zatvoriti. Tako da, mnogo je to teško pitanje. Ja lično bih voleo da Hart potpiše novi ugovor, ali biznis je čudo. Ja mislim da će ga potpisati. Iz jednog prostog razloga. Money talks. On je kiksnuo ovu sezonu, povredio se. Umanjit će mu sumu sigurno. To je to. Znači, on će ga potpisati na 2 miliona naredne tipa 3 godine. I znači, on će verovatno opet početi rani kako treba. Imaće top golmana za male pare. Da, to bi bilo jako dobro. Meni to tako deluje. Što će se desiti, nemam pojma. Evo, baš me zanima navijači Filadelfije da nam ostaje neki komentar. Apsolutno. Kako oni to vide koji prate tu ekipu svaki dan. Mislim, mi moramo pratimo sve ekipe, konstantno nešto ti promakne, ali hajde. Promačenje je dosta toga. Kamo lepo seći da možemo da se posvetimo samo tome, znaš. Da li će Carter Hart ostati u Fili ili ne? Šta mislite? Evo, ja bih želeo da ostane, evo, ja dajem glas da ostaje. Evo, složili smo se. Jovana? Da, pa ja isto, ja sam isto uvek na strani igrača, zaista. Dobro. A da ode u Toronto? Ostajemo u toj istočnoj diviziji. Bolje Aleks da ode u Toronto, ti kažem. Da, Aleks. Nemoj ga u Toronto. Zašto? Pa ne, bolje u Toronto, šta fali, bit će tamo mega superstar. I ima Kanada ima puno Srba koji će ga podržati sa svih strana. Najbolje da ostane u Karolini. Da brani, tako je. A ako će da menja ekipu, bolje Colorado. Zašto neko od kopitara u LA? Daj da mu želimo lepe stvari neke. Manji pritisak, dobra ekipa, razumeš. U Toronto je toliki pritisak, pojedete. Pa da, ali tu se kališ kao čovjek. Ma ne treba da mu se kali. Tako se kalio čelik, pazi. Treba da osvoji Stanley Cup, ne da se kali. Ako je pravi Srbin, on će želeti da ide u Kanadu kao i svi Srbi, znaš. Da, otprilike tako, da, kako brani. Ali nemaš ovu fataljku, tako da. Evo je. Da, pa ne, dobro. Ostajemo u istočnoj diviziji. U ponedeljak je odigran meč između Washingtona i Rangersa. Privukao je mnogo pažnje. Ovo je ključni događaj ovog podcasta. Jel imamo, da. Vidim da si se ti naoštrio sad nešto. Ja sam se naoštrio. Jel imamo dovoljno vremena? Imamo. Mislim da imamo dovoljno vremena. Odmah da kažem, nisam fan Rangers, ali nosim ovu majicu iz podrške. Tako da, i da, zahvalio bi se Bojanu koji nam je poklonio majicu. Kome smo poklonili dres Zvezde, čovjek došao, čovječe, dao nam, evo, ovaj dres Spartaka i majicu Rangersa. Kaže, evo, imam viška, pa evo i vama da imate nešto. Pa dobro, nama sve, svi dresovi dobro dođu. A došao je, ja rekao, kako ću ga prepoznati? Čovjek došao u New York Rangers. Odmah si znao ko je. Znao sam ko je. Znao si ko je, da nemaš problem da se nađeš čovjek. Jeste. U svakom slučaju, na toj utakmici su Capitalsi pobedili 6-3 i ugasili su sve šanse Rangersa da se plasiraju u play-off, koji su u tom trenutku imali plus 25. Znači ti sad plus 25 u toj diviziji u kojoj smo pričali da od prvog dana da je ono mass murder što smo je nazvali, ti sad plus 25 ne možeš da prođeš. Da postoja onaj wild card što sam pričao još koliko puta, oni bi sigurno prošli dalje. E sada, šta se tu izdešavalo? Izdešavala se scena gužva ispred gola, gde je Bučnević dobio cross check sa leđa, kreće da pada, a Wilson mu stavlja štap kao giljotinu na glavu, baca ga dole. Čekaj, pričamo o Bučneviću ili Panarinu? Ne, Bučnević. Sve je krenulo od Bučnevića. Odatle je krenulo. Ono što meni nije okej u celoj toj priči je situacija sa Bučnevićem. Ja sa Panarinom nemam nikakav problem, sad mi zaslužio šta je tražio. Znači, Bučnević koji je u poziciji da ne može sebe da brani. Ti mu stavljaš giljotinu, bacaš ga na led i udaraš ga u glavu. Znači, Taj potez Wilsona je užasno. Najružniji potez koji smo videli. Najružniji. Da. I posle toga se dešava da Panarin kao dolazi da brani Bučneviča, da ga je Wilson izbacao na sve strane, bacio ga glavom na led i tu ga još prebio. Sam si to tražio. Mislim, ne znam šta kukaju iz uprave i to za Panarin. Najboljih igrača je izudarao kao majmuna, pazi, znaš, to je najgore. Sam je tražio, znači nije Wilson napao Panarina, nego Panarin Wilsona. Wilson se branio i prebio ga zašto je jači. Mislim, ova je pero laka kategorija, Wilson je heavyweight, razumeš, i ono što upadaš u frku kad se slabiji, što kažu u munjama, razumeš, to je i dobio, prebio ga je, izbacio ga je do kraja sezone, to nam je žao. Stvarno nam je žao, nismo želeli da Panarin završi ovu tešku sezonu posle Putina i svega još na ovaj način. Rangersi su se žalili javno da je sramota da je Wilson dobio samo $5.000 kazne. Znači nije dobio suspenziju, igrač koji već je suspendovan gomilu puta. A meni je nevjerovatno da se ti žališ na tu povredu Panarina, odnosno prebijanje Panarina, u stvari si treba da se žališ na taj suludi ubilački napad na Bučneviča. I što je tako ubije. Apsolutno, i to je potpuno nevjerovatno da ti potpuno menjaš kockice i ti se kao buniš zbog toga što je Panarin kao najbolji igrač povređen, a uopšte ne štetiš Bučneviča koji u suštini ni kriv, ni dužan nastradao posle toga. Mislim, bukvalno naravno utakmici nije ni bitno, želeo da se istakao se i on na nepropisan način, ali to ni izbliza nije onako kao što je uradio Wilson, koji je zaista zaslužio ogromnu kaznu. Da, mislim, svi bukvalno, ne poznajem osobu koja prati NHL da nije rekla, ova će biti makar 5 utakmica. Nije dobio ništa, dobio $5.000. Par 5 utakmica, da. Znači, $5.000 je ništa za tako nešto. Tako je, tako je. Ja podržavam Rangerse što su reagovali, što su javno iskritikovali ligu i trebali su. Ali dobili su kaznu od $250.000 zbog toga što su kritikovali način odlučivanja, aj nazovimo komesara NHL, odnosno čitave lige. Player safety. Zaboravio se kako se zove čovek koji je za to zadužen, ali mislim samo na P se zove nešto. Predsednik disciplinske komisije, da prevedemo na srpski jezik, koji je kaznio Wilsona sa $5.000, umesto da ga kazni sa 10 utakmica neigranja, plus novčana kazna zbog brutalnosti koje je čovek napravio, znači pokušaj ubistva. Ali više na Bučneviću, a ne na Panarinu. Apsolutno, i to je potpuno, i prosto onda se liga brani tako što dere Rangers je sa $254 miliona treba da platiš kaznu, to je sumanuta kazna. Zbog te odluke sam i obukao ovu majicu. Ne, okej. Znači, tu sam ja ispoštovao Rangerse da su javno rekli da je greška, trebali su još više da ih iznapušavaju, zašto je sramota šta su radili. Ali za Bučnevića, vidi, za Bučnevića. Za Bučnevića, apsolutno se slažem sa tobom. I šta se dešava? Oni ne suspenduju Wilsona, šta će se desiti? Pa naravno će se desiti bloodbath. Jer igraju odmah sledeću utakmicu. Odmah sledeću utakmicu 2 dana kasnije. Da, nevjerovatan je brawl bilo, što kažu Amerikanci, na početku meča. To je fenomenalno. Ali svi su pričali o tome. Recimo Sean Avery, koji znamo kakav je igrač bio, on je rekao, pojavio bi se na utakmici, pregazio bi golmana. Jednu utakmicu mi samo dajte da uđem, da pokažem, više nikad ne bi... To je rock. Ne znam, ali Avery je u tom fazodu rekao, dajte mi samo da skinem, što kažeš, da pregazim kao buldožer golmana i više nikad ne bi palo na pamet da tuku mog najboljeg igrača. Tako je, ali Rock je rekao, dajte mi ugovor za tu jednu utakmicu i ja ću rešiti Wilsona. Da, i poslaću ga tamo gde treba da bude. Rock je imao naš kakvih tuča. Pogledao sam baš njegove tuče, tuku se i sa Čarom i sa Seanom Tortonom i sa Robertom, sa svima. Nema s kim se nije tukao. I nije gubio tuče. Njegova levica je bila ubitačna. Tako da ja bih voleo da su to uradili. Ali nema veze. Stavili su na stranu svoje ekipe, prva sekunda utakmice, bačene rukavice, tuča 3-3. Jeste, tako. Samo da doponim, meni su bili fenomenalni komentari ljudi koji su na Twitteru i na svim ostalim društvenim mrežama. Konačno old school hokej, konačno nešto lepo. A mi to priželjkujemo od početka. Znaš, mislim, ja mogu da razumem čelne ljude NHL-a baš iz tog razloga što treba štititi najbolji igrače. Ali hokej bez tuče nije hokej. Ali bez prave tuče, gde se ljudi, kao što je ovo bilo na početku, bukvalno je podbačen pak, ma nije ni pak sleteo na led, oni su već 3 para i to su se peglali kao da su na boks ringu, bez ikakvih problema. Naravno, sve do trenutka dok neko ne pade na led, tada sudije uleću i prekidaju. Mislim, imamo priliku da vidimo na slici, na ekranu, koliko je kazni, 100 minuta kazne u prvoj trećini. Pa to je nenormalno. Od 11 napadača više od pola je služilo kaznu. Mislim, to ne mogu ljudi da stanu u boks zakažene koliko ih je bilo. Kako to sve odraditi? Ali to je nešto što ljudi očito vole. Možda onaj gladijatorski crv u svima nama da vidimo ko je uspešniji, ali to je sastavni segment igre. Prosto, kako je on voli da kaže, to nije košarka, to nije fudbal, to nije, ovo je, što bi rekli, zaista jedan onako vrlo ozbiljan sport gde je ta kontakt igra telom ozbiljna i gde nema mesta praktično za mekušce i slabiće. Tu ili si ili nisi. U ostalom, naši gledalci će imati priliku da čuju Jelenu Grković, pa će ona da kaže nešto na osnovu toga u drugom delu emisije, kako je njoj bilo kad je igrala sa muškarcima i kako su je pazili i kako je to. Zato hokej jeste jedna od najlepših igara, za mnoge najlepši ekipni sport, zato što apsolutno svega ima, i veštine, klizanja, dodavanja, postizanja golova, ali i tog pokazivanja muškosti u smislu tuče 2 na 2, 3 na 3, 1 na 1. Tu nema laži, nema prevare. U ostalom, pričali smo o enforcerima, koliko su oni poštovani, cijeni u NHL-u. Svaki put kad obratite pažnju, mislim, posebno ovi mlađi gledaoci, kada se dogodi tuče, kad oba igrača odlaze u boks, svi hokejaši lupaju štapom o ogradu, tako im odaju priznanje za ono što su oni pokazali. Čara je prišao, klupio odmah i svakog je udario po šicerima posle te prve tuče u prvoj sekundi. Posle toga se desilo, možemo pogledati na slici, opet u 50. sekundi je... A ja sam ti rekao, 100 minuta u 20 minuta. Wilson je ušao u 47. sekundi na led, odmah ga je nahvatao Braden Smith, nije ga uopšte pitao da li hoćeš da se biješ. Samo je uletao u njega. Samo je uletao i idemo. Posle toga dva puta zaredom odmah na buliju tuče, tako da... Ovo se sve izdešavalo u prva 4 minuta i 14 sekundi, tako je. Da, bila je ona šala gužva kao GSP ovamo. Da, nisu imali ideje da stanu u boks penalti za kažnjene. Tako da pravi onaj old school hokej, pravi bloodbath, meni je bilo drago konačno da vidim da se dešavaju opet i takve utakmice, ali dešavaju se kada liga ne uradi svoj posao. Tako je. Ispali ste klupavi, sada ste namestili da ne može da se igra normalna utakmica jer su svi hteli samo krv. I jedina šta mi je žao u celoj priči jeste to što ne mogu da se sastanu u play-offu. Zamisli da se sada sastane još u play-offu. Posledice su dugosežne za New York Rangers. Zašto? Zato što je James Dolan, vlasnik Rangersa, otpustio predsednika Rangersa i generalnog menadžera. I to je tek donelo osudu. John Davidson je bio, bivši je predsednik, Jeff Gorton je generalni menadžer. Neverovatno kakvo je pomamu na društvenim mrežama donela ta odluka, ali to je daleko sežna posledica za New York Rangerse. Čovek koji je sklapao ovaj tim, koji je napravio vrlo ozbiljan tim, mislim na generalnog menadžera Gortona, je sada dobio otkaz. Navijači Rangersa su očajni i ne mogu da se načude i svi kažu da je, evo da iskoristim te, bullshit to što je Dolan napravio, da čovek je zalutao u hokej i da će sada dopustiti nekom drugom timu da uzme Gortona kao generalnog menadžera i da će taj Gorton napraviti neku drugu ekipu od onoga što je pravio s Rangersima. To ne može da se prežali. To je još jedna posledica ove gluposti koje je Liga napravila, da ne kazni Toma Wilsona adekvatno i da se stane na put upravo takvim ubilačkim misijama. Ja mogu da razumem da imaš ogroman adrenalin, da mrziš tog čoveka prvog, ali da pokušaš da ga ubiješ, bukvalno da pokušaš da ga ubiješ, to je i nečuveno, neshvatljivo i mnogo mi je žao Rangersa i Chris Drury je dobio dvostruku ulogu kao novi predsednik Rangersa, ali novi generalni menadžer. Vidjet ćemo kako će se dalje odvijati situacija. Za njih, nažalost, dobra stvar je što je sezona završena za njih i što će oni moći da se posvete, mislim pre svega sada Chris Drury, da proba da isanira sve ove posledice koje su prouzrokovane neadekvatnim delovanjem pre svega lige, a onda i neadekvatnim delovanjem vlasnika Rangersa, kojom je verovatno prekipalo što ponovo nisu u play-offu, a imaju sasvim solidnu ekipu. Da. Jel si okej, Ivane? Lepo čovjek rekao, amen. Pivo živo, jeste. Amen, da. Sad, onako priča koja meni, kada sam pročitala pripremu, zaista mi je onako bilo nekako emotivno. TJ Oshii postigao hat-trick 2 dana posle smrti svog oca. Ali šta je tu još zanimljivo? Sad smo, otišli smo ka Rangersima, nismo rekli da u celoj toj seriji se desila da li možemo kažemo lepa situacija? Mislim, drago mi je da je Oshii postigao u prvoj utakmici nazad. Pa dobro, to jeste lepa situacija, mislim, bez obzira na sve. 3 gola, postigao je hat-trick kad se vratio posle smrti njegovog oca Tima Oshija. Onako, baš je bilo emotivno kad je postigao taj 3. gol i onako grlili su ga igrači, on je plakao. Mislim, to su sve vjerojatno normalne emocije u tim situacijama. Ali zašto je to, da kažemo, nije bitno, nego zašto je to dovelo do priče, jeste da njegov otac Tim je imao Alzheimera od 2012. I konstantno onako dolazio sebi i gubio se i zaboravljao i sećao se, ali jednu stvar je uvek pamtio. Dan kada su uzeli Stanley Cup. Znači on je bio na ledu sa TJ-om, proslavili su tu titulu svi zajedno i do kraja života uvek je znao jednu stvar, a to je da je TJ osvojio Stanley Cupa. Nekada je to bilo, da, bilo je juče, nekada je bilo pre godinu dana, pre 2 godine, nekada je rekao pre 10 godina, ali nebitno. Znači to je jedina informacija koju on u svakom trenutku znao da je njegov sin osvojio Stanley Cup. Eto koliko je važno osvojiti. Koliko je to bitno i koliko je to bitna stvar u životu hokejaša i njihovih porodica. Stanley Cup je jedan, mislim, stvarno ti kad se rodiš i počneš da se baviš bilo kojim sportom, ako pratiš hokej, uvek ti je prvo na umu bio pehar Lordan Stanleya, jedan od najvećih, najlepših i najstarijih pehara koji su ikada napravljeni, za koji zaista treba da se pomučiš da budeš najbolji među najboljima. Plus da imaš zaista mnogo sreće da ta sezona bude konačna sezona, da se osvoji taj pehar. I meni je mnogo drago zbog TJ Oshija što je eto baš on postigao hat-trick u jedno takvoj ružnoj utakmici, odnosno ružnim utakmicama koje su se dogodile između Capitalsa i Rangersa. On je jedini teo da igra. Pa zato i kažem, prosto... To je mnogo teška situacija, ti znaš da Rangersi su eto bili na pragu da uđu u play-off, ta utakmica ih je praktično izbacila i onda daj da se obračunamo sa svima koji su nam napravili bilo kakve medveđe usluge, ali je ovo mnogo lepo što si rekao i meni je mnogo drago zbog TJ Oshija koji je zaista fantastičan hokejaš i obratite pažnju na njega u play-offu. Dobro, došli smo, evo još jedna tema o play-offu, kanadske ekipe će vjerojatno morati da biraju gde će... To je jako važna tema i mislim da će, bez obzira na kvalitet Toronta ili Edmontona, to će biti zaista problem, jer ti nećeš biti... Mnogo će uticati. Tako je, ti nećeš biti na svom ledu, nego ćeš, kako stoje stvari, sada morati da tražiš dvoranova, pretpostavljam da će Buffalo biti... pošto su tu preko, da će posebno Toronto, da će to biti njihova baza ako budu morali da igraju. Ali to opet ne zavisi od njih, ne zavisi samo od lige, zavisi nažalost od kanadske vlade koja opet pooštrava te neke stvari usled ovog prokletog COVID-a. Vidjet ćemo, to će nam samo vreme pokazati, ali ako se to dogodi, onda će Kanađani zaista biti u ne velikom, ali u problemu. Da, trebalo bi da znamo između 1. i 5. juna. To je rok kanadskim ekipama. Mislim, prvo su pokušali da izguraju tu priču Babola, što su svi odbili, naravno, nema šanse. Znamo zašto to radite, nije naš problem što vaša država vama ne dozvoljava navijače. Deal with it. Ćao, zdravo. Tako da, najverovatnije će morati da biraju gde će u Americi da odigraju svoje utakmice. Rok je između 1. i 5. juna. I kao što si ti rekao, mislim, igraš na... Buffalo, Detroit... To nije tvoja hala. Tako je. Plus da će moći navijači da dođu, opet je to problem, treba pređeš granicu, da li imaš karantin, da li ti je dovoljan PCR test, znači sve su to neka pitanja koja su škakljiva. Ali moram da ti kažem jednu stvar, recimo, pogledaj, nije to nužno loše. Daću ti primjer iz KHL, Avangard iz Omska. Tamo se već dugo, već 2 godine se gradi neka velelepna dvorana koja će primiti, Bog zna koliko, 1000 gledalaca, ali Avangard zadnje 2 sezone igra u Moskvi, u Moskvi živi. To je magnet za sve dobre igrače da dođu da žive, rade u Moskvi, igraju za Avangard iz Omska i da putuju iz Moskve širom Rusije, a da ne budu stalno u Omsku, ipak je Omsk srce Sibira, potpuno drugačiji život nego u Moskvi. Tako da možda će Toronto moći lakše da se navikne od ostalih zato što je Buffalo odmah preko Nijagarinih vodopada, ali kažem, hajde sačekamo da vidimo. Možda neće biti toki pritisak ove javnosti, možda im to dobro dođe. Tako je, to uopšte ne mora da bude, da, mač sa 2 oštrice, tako je. Ok, prošle subote utakmica Tampa-Detroit, ovako ne bi zvučalo kao nešto što može biti zanimljivo, ali došlo je do penala. Došlo je do penala, mislim, Tampa ih je razvalila, ne znam koliko stativa su samo imali. Detroit imao 15 udaraca u okviru gola. To je ono što sam ti rekao, daš gol i povučeš se, igraš klasičan bunker i neće pak u gol pa da se ubiješ. Za sve one koji obožavaju penale, penali su išli u 8 serija. I Detroit je uspeo da pobedi u toj 8. seriji, ali onaj gol koji je meni zanimljiv, Vrana je postigao, tvoj omiljeni, u kom ti stalno pričaš. Ja ne shvatam i dalje taj trade, ali dobro. Pa, mnogi ga ne shvataju, ali ajde. U svakom slučaju, ono kada napravi Mosu golmanu i ode u jednu stranu i sa jednom rukom backendom samo lagano čušne pak u gol, to je Vrana uradio i stvarno lep gol za pogledati. Spektakularan, tako je, da. Ok, Andrew Shaw, to nismo prošli put prokomentarisali, penzionisao se posle 10 sezona, 544 utakmice i 2 Stanley Kupa. Nažalost, imao je potres mozga i sa 29 godina je morao da... Ne samo jedan, više, zbog toga je morao da ode u penziju. On je bio onaj grinder, ona radilica koja nije imala problem da uleti 100 na sat u ogradu, mislim, sa igračem. I jednostavno, to je toliko... potresa mozga zaredom da vaše telo pati od oveka i jednostavno seli su oni doktori, doktor mu rekao, slušaj, mislim ti možeš da nastaviš da igraš, ali dobit ćeš Alzheimera sa 35, pa bukvalno, znači imaćeš onako Bob Probert toliko psihičkih problema da nećeš moći da se sastaviš, mislim Bob Probert se svako jutro budio sa bolom u glavi, jasno, i ono šta onda radi posle ide da se drogira da bi smanjio, da bi izdržao bol, pa da, mislim to je gomilu problema i onda je jednostavno Andrew Shaw rekao, ljudi, meni je bitnija moja porodica, osvojio sam 2 Stanley Kupa, jednostavno želim da provedem neko vreme sa njima, ne da ih zaboravim, ono, preksutra, tako da mislim da je to dobra odluka, ispravna odluka, tu si za porodicu, ipak si stvarno osvojio sve što bi svaki hokejaš poželeo, tako da uživaj u penziji, druže. Pa da, uživaj sa porodicom. Može jedna zagonetka za tebe. Jedan igrač je odigrao svoju 800. utakmicu, ima 709 poena, a ti za njega misliš da je najodvratniji i najprljaviji igrač u NHL-u. Ko je to? Mrzim ga iz dna duše. A teško si mu pitanje postavila. David Pasternak. Da, živ Pasternak. Pasternak je do jaja. Ali Ret Maršan, mislim... Stavili smo ovu emisiju da ne bude, da ne pričamo o igračima koji urade milestone, a koji su dobri, a koje ne volimo, tako da evo, stavili smo te... To si ti rekao da ga ne voliš, ja ga gotivim, izvini, ja ga gotivim, meni je Maršan sjajan. Stavili smo Pacova ovde u emisiju, čisto da ga ispoštujemo, ja i dalje mislim da je Šabančina. Pacovi iz podruma uzeli su vlast. Tako je. Slušao si jedan zanimljiv intervju i hoćeš da nam prepričaš šta si saznao? Pa baš kad pričamo o ovom Pacovu, onda malo da pričamo i o pozitivnim stranama Bostona. Pasternak je stvarno, mislim, ja znam i od pre da je on cool lik i da je on baš zajebant. Mislim, videli smo i situaciju na Winter klasiku kad je bio sa naočarima i bio je zanimljiv intervju na Spitting Chitlac da su pričali o svemu i svačemu, pričali su naravno o to, da je on bio DJ. On je tipa 2 godine pre toga i dobio jednu šansu da bude DJ i bitnu utakmicu su izgubili i onda smo rekli ne možeš više da budeš DJ. Nećeš sigurno više nikad biti. I onda smo dozvolili na Winter klasiku i onda on stavio tako te hitove matore da je bio i Barbie Girl i onda su svi poludeli za Barbie Girl i tako je došlo i do tih naočara gde se on stvarno se samo zezao. Sad pre neki dan na zagrevanju za utakmicu Krejči stoji ispred njega i radi neke gluposti, ovaj imitira njega šta radi, ali onako kao zeza ga. Tako da Pasta, kako ga zovu, je stvarno zanimljiv karakter, dobar je za slučionicu. To sam da kažem da je pravi lepak za kompletnu ekipu i da od njega ta energija i kreće, ta pozitivna energija i da on stvara tu super atmosferu među igračima i saigračima. Konstantno je nasmejan. Onda je pričao i kako je došlo do NHL-a, da on dolazi iz grada, da ima jedna hala za ceo grad, onda otišao u Švedsku da igra, da nije znao jezik i da je cela hala samo za tu ekipu. I ti kad god želiš tokom dana ti odeš na led. I on kaže, ja sam cele dane provodio u gradu. Vidi, on je u prednosti. Njegov grad je imao 1 dvoranu, a naša država ima 1,5 dvoranu za hokej. Pa mislim, stvarno da je velika prednost. I onda je baš ispričao, kad se pričao o njemu, stvarno da se pričao o tom, isto o Wilsonu, koji je uzeo veći deo ove emisije, imali su neku opkladu. Mislim, Pasternak je objavio na svom Twitteru da je Wilson najbolji golgeter NHL-a. I to je dovelo takvu lavinu komentara. Usijanje, tako je. To se danima, ono, pričalo samo o tome. I svi su znali da se tu nešto desilo, da, mislim, ne možete tako Pasternak da kaže tako nešto za Wilsona, koji je primarno enforcer. I onda je rekao u emisiji da je postojala opklada za koju on mislio da će 100% dobiti, ali eto, nije dobio. Kaže, to je baš ozbiljno Wilson pobedio. Nije hteo da kaže šta je bila opklada, ali je rekao da je to morao da uradi. Da je pobedio on opkladu, onda bi morali da se potuku na ledu i Wilson da dobije pesnicu u glavu i da ga patosira. Da ga prostra po ledu, da. Da, i kaže ono, Pasternak, nisam mogu da odbijem takvu ponudu, jer sam bio ubeđen da će pobediti opkladu. Da. Zanimljiva opklada. Došli smo do Toronto, naravno. Jao, morali taj Toronto svaki put. Da, isto. Moraju gledalci da nam ostaje komentar. Ajde, molim vas, ostavite nam komentar o kojoj ekipi. Koliko vas ima? Ajde, znamo da imam puno navijača Toronto, sigurno, zato i gotivio što tamo priča. Nego dajte nam neke druge ekipe koje ćete detaljno da analiziramo. Ja mogu da šapnem Pittsburgh. Pa možda smo ih malo... Penguinse, Pittsburgh, Penguinse. Pričat ćemo, evo, moj brat se vratio, tako da... Može. Da, Toronto, Vancouver, Toronto dobio 4-1, ali eto, opet je tuča u prvom planu, a ne rezultat. Jeste. U svakom slučaju, Edler je u utakmicu pre toga povredio Hajmana. I to je stvarno bio odvratan udarac. Ti udarci u koleno su udarci koji najčešće povređuju igrače. I to onako svaki put kad vidiš uvek nabriš facu. Kao jao. Jako puno povreda se toga dešava. I ajde kada se slučajno desi, stvarno može se slučajno. Ne, slučajno je u redu, ali kad ga gađaš namerno, to je problem. Edler je očito promašio Hajmana, isturio koleno da mu direktno demolira koleno. Izbacio ga je sa leda. Mislim, sličan je scenario kao ovde Bučnevič i Panarin i Wilson, samo ovde je bio Edler, taj koji je udario Hajmana. Mislim, Simons igra za Toronto, ne znam šta je Edler očekivao. On tamo plače ko mala bebica, jao mene, Simons napao, on je tražio da se bijemo. Pa šta će da radi, druže? Pa, mislim, ti si mu izbacio bitnog igrača pred play-off, povredio si ga, zašto si debilčina, kako si izbacio koleno. Jeste da ti imaš 36 godina i da celu karijeru se nisi tukao, da Simons ima 64 tuče u karijeri, ali to, kaže, treba je da ide prema onim pravilima enforcera, pošto kao tu postoje pravila, ko, koga, kada. Ti kad povrediš igrača, tu nema više pravila. Tako je, mora dobiješ kaznu, slažem se potpuno s tobom. Simons je išao direktno na njega i koliko sam ja video, Edler je bacio rukavice. Što si bacio rukavice? Ako si pičkica, lepo padne dole na led, pusti da te prebije i to je to. Jer si napravio glupost, idi, penzioniši si, igraj tenis, nemaš druže, nikakav kontakt i niko te neće povrediti, razumeš? Konfliktan sport. Ali on je konstantno neko ivici, stano pravi neka sranja, neće da se bije. Pa sad si dobio batinu, Simons još je stao. Znam, nije teo da ga bije, tako je. Znači, kad je bio dole, ovako je zamahnuo. I vidio da ovaj neće da se brani. I neće kao, aj neću. Realno, tu bi ja bio okej da mu je razvalio. Ali moram da ti kažem, sad si mi dao šlagvort. Svojevremeno sam bio u Estoniji na svetskom prvenstvu klinaca do 20 godina i sećam se, tada smo bili sa reprezentacijom Belgije, mislim, reprezentaciju Srbije u grupi i pokojni Đorđe Ljoljić, tadašnji gensek Hokejaškog saveza, je bio vođa puta i pratili smo utakmicu upravo između Belgije i reprezentacije Srbije. Luković, Legija, ti ga znaš, dečko je trebao da bude najbolji bek na čitavom prvenstvu. Zaista je bio dominantan u tom svom uzrastu. Belgijanac, ja više ne mogu se setim koji, bukvalno što si rekao. Znači, kad se dogodi sudar koleno od kolenom, potpuno slučajno, to je apsolutno neočekivano, ali se dešava. Sport je... Momak je namerno išao i namerno povredio Legiju. Ali namerno. Zato što nisu nikako mogli da ga obiđu, dobijali su batine, a on je davao bitne golove i onda je neko sa belgijske klupe odlučio da žrtva je tog momka koji je udario. To je tako nisko, tako odvratno, tako bezobrazno. Naravno da je cela naša klupa uskočila i krenula da juri, da vitla ovog momka, pa su skočili ovi, bilo je tu svega i svačega, ali je prilog svega da Legija nije mogao da nastavi da igra praktično sledeću utakmicu, da je reprezentacija Srbije bila drastično oslabljena u narednom meču baš zbog toga. I zato mislim da ovo sve što si rekao apsolutno stoji, da je Edler trebalo da izađe sam sa leda i da kaže ja ne igram više. Ako neću da se bijem, izlazim, ne treba više da se bavim hokejem na ledu i zdravo doviđenje. A konstantno beži, znaš, on je onaj prljav igrač koji napravi sranje i onda pobegne. Znači, ko najveće, da ne kažem šta. Bip, da. Tako da treba si više da ga prebiješ, Simons. I to je to. Suarez grize futbalere, eto. Pa eto, znaš kako bi se lepo proveo. Samo da ti kažem, i Holyfield je grizao... Njegova karijera bi trajala od 20. godine da je igrao hokej. A šta reći za Holyfielda koji Tyson mu je odgrizao uvo? A dobro, Tyson već, njemu bi trajala više karijera. Možda bi zaradio veće pare, ali sam ne bi to. Bi sigurno, bi sigurno. Želim imam i za tebe zagonetku. So is back. Eno ga, ne znam, može kamera da uhvati preko puta mene. Evo ga, ne treba, vidi se, ne pomera, tako je, ne pomeraš se. Pa, da, ne, bitan si, kako ti si najbitniji ovde šraf ovog podcasta, smijem da kažem sjajnog podcasta, meni se dopada. Da, genijalnog podcasta. Jeste. Brat Evgenij Malkin se vratio konačno i meni je mnogo drago zbog toga, bez obzira što ume da pravi probleme i bez obzira što on je vrhunski hokejaš i uostalom on jedino koga prizna ispred sebe to je Sidney Crosby i njih dvojica super sarađuju. Pričali smo naravno u ranijim podcastima da postoji mogućnost da neko od njih dvojice bude zamenjen, odnosno da bude tradovan, ali to se nije dogodilo. Doveden je Carter koji je centar treće linije, kao što si nam objasnio, i definitivno Pittsburgh Pingvinsi imaju sad vrlo ozbiljnu ekipu koja može da ode do samog kraja i ja lično opet imam utisak da postoji mogućnost da pobednik eventualnog meča između Capitalsa i Pingvinsa, ako dođe do tog meča u finalu, pretpostavljam, da bi mogao da bude tim koji će otići do samog kraja, na stranu kvalitet Vegasa, na stranu kvalitet Toronta, ali nekako je Malkin sa Crosbyjem pobednički mentalitet i zaista će pre svega to finale istoka, pa i polufinale, biti vrhunske utakmice. Ja očekujem da Pittsburgh bez obzira na sve prođe dalje. Tu su Islandersi, ali Islandersi gube ove utakmice koje bi realno trebali da dobiju od ovih kao slabijih ekipa. Međutim, kad uđeš u play-off, onda je sve moguće. Ako Pittsburgh ostane prvi, igraće upravo protiv Islandersa i bit će zaista vrlo, vrlo zanimljivo. Ja očekujem od Pittsburgha mnogo, jer znam koliko je Malkin dobar, znam koliko je Sid the Kid dobar. Sad su dobili popunjenu tu treću postavu koja je jako bitna. Pričam ovde da su četvrta i treća postava u suštini najbitnije i koji ima te dve postave jako dobre, on je u prednosti u odnosu na ostale, bez obzira na veličinu zvezda. Mislim da se to kod Edmontona nekako i najviše osjeća i vidi, ali mislim da je to veliki plus za Pittsburgh i evo, javite se navijači Pittsburgha, mislim stvarno, Pingvini, gde ste, onaj žuti peškir koji važi za Steelers se važi i za Pingvine, to je terrible towel, to je oznaka grada. Imao sam i ja, da ti kažem, Pittsburgh Pingvinsa i Pittsburgh Steelersa, to su dve vrlo trofejne franšize, Steelersi su najtrofejniji u NFL-u, Pingvini nisu najtrofejniji u NHL-u, ali su u poslednjih 30 godina najpopularnija franšiza, možda to što je Pittsburgh grad od milion stanovnika, pa je to uvek ona priča o Davidu i Golijatu, gde David upravo uspe da dođe do vrha i jednostavno meni je mnogo drago i let's go Pens. Pa pazi, od kad je Burki došao, krenulo se sve na opačke. Mislim, krenuli su da igraju top, stvarno lepo igraju. Ispada da je to bio genijalan potez. Ja, pa Burki je legenda. Mislim, Burki je prošao sve i svašta, on je u NHL-u od 70. godina. Imate baš Burki show, pogledajte na YouTube-u, gde on priča kako to nekad bilo, gde ono, tebe pitaju pred utakmicu koliko ćeš piva popiti posle. I kaže, svako kaže ne znam koliko six-packova i na putu do kuće pun autobus bude limenki, ono, puše u cigare, u slačionice. Vrlo sportski su živjeli, da. Od tada konstantno u NHL-u i prošao je sve od igrača do generalnog menadžera, hockey operations, on zna posao. I mislim, on je zaslužan zašto su braća Sedin zajedno završili u Vancouveru. To je jedna od najvećih krađa u istoriji NHL drafta ikada. Braća Sedin, tako. Može i to da se nađe, gde on rekao, njih dvojica su igrali odvojeno, ništa ne bi uspeli da urade u životu. Ovako su zajedno, to su blizanci koji, mislim, se razumeju na nekom totalno drugom nivou i to su i pokazali. Ali sad je tu Pingvinsima, veliki je fan Crosbya kroz celu karijeru, kaže nisam uspeo da te uvatim na draftu, pokušaj opet neke svoje fore i fazone da uradi, ali sad ga ima, igraju dobro, Carter je ozbiljno pojačanje, ali ja ne znam da će proći prvu rundu. Da, ti si veliki navijač Pensa i naravno da uvek imaš i da uvek imaš taj strah neki da li će proći, neće. Ja moram da priznam, meni se mnogo dopada kako oni igraju koliko treba. I znaš, golmani nisu još na nivou na kom bi trebali da budu i treći, četvrta posao koji si ti pričao imaju samo Carter Hart. Pa dobro. Bože moj, Jeff Cartera. Jeffa Cartera, da. Ne vidim tu dubinu, niti vidim toliko ozbiljne grindere koje mogu da naprave razliku. Možda se iznenadiš. Ja bih voleo da se iznenadim, ali iskreno ne vidim da će proći prvu, eventualno drugu rundu. I to je to. Da, stoji da će verovatno sa Islandersima koji sada imaju neki negativni trend, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju ta prva postava gde su Crosby i Guentzel zajedno. I Rast, igraju fenomenalno, znači stvarno. Da, nekako stalno pričamo o Crosbyu, o Malkinu, stalno pričamo o Jeffu Carteru, ali Guentzel je neko na koga treba obratiti ozbiljnu pažnju, zaista. Guentzel nosi broj 59 i on je došao u NHL godine kad sam ja nosio 59 u USHL-u. I onda svi igrači kada nisu znali kako se zovem, su zvali Guentzel. Guentzel, da. Da, i onda je Guentzel bio my boy, što se vezamo. Sudio sam i u Mario Lemieux areni, meni je to sve bio highlight sudijske karijere. I zanimljivo za Guentzela, ne znam koliko se ljudi sećaju, ali njegova prva utakmica, on je prvu izmenu, prvi kontakt s pakom, prvi šut ka golu, postigao gol. I pre njega su to samo uradili, naravno, Mario Lemieux, Alex Moginli i Nikita Kučerov. S obzirom koliko je to teško uraditi, mene čudi da ima toliko igrača u istoriji koji su to uspeli. Četvorica, tako je. Čak četvorica, tako je. Taves je recimo u prvoj utakmici iz prvog šuta, ali ne znam koja je izmeni. Znači već je proveo puno vremena na ledu. Da. Tako da to je meni stvarno onako jedan fascinantan detalj. I jako gotivim Guentzel. On je u toj prvoj utakmici 2 gola postigao. Da, sjajan igrač, nema šta, sjajan igrač, tu nema pogleda. A stvarno je, dugo su ga cimali u AHL-u jer su isto mislili da je mali, ali fenomenalno. Sve dođe na svoje, kvalitet mora kad tada dođe na videlo. Nema više malih. Tako je. Evo još jedna zanimljiva statistika, Sam Bennett u Kalgariju za 402 utakmice, 6 golova za pobedu i nijedan u overtime-u, a za 8 utakmica u Floridi 2 gola za pobedu, 1 u produžetku. Našao je tim kojima odgovara. A šta dodati tu? Joel Quinville. To dodaje. Bravo. Joel Quinville. Time ćemo da završimo. Da, mislim, pronašao ga je da je on potreban za tu ekipu, uklopio se vrhunski igra, hockey karijere. To je njuh. Krakeni za sada nemaju nijednog igrača zvanično, ali ozbiljna zvučna imena se povezuju. Vidi, bitno je da su Seattle Krakeni platili tu poslednju ratu da bi mogli da budu 32. tim u ligi. To će dodatno olakšati posao u upravljanju divizija i to će mnogo čemu promeniti istoriju NHL-a. Sad Ivan tu mnogo bolje zna, mnogi igrači, naravno, neki ne vole da se sele, neki baš vole da igraju u novom timu, vidjet ćemo ko će na kraju doći, zaista se podlače mnoga imena, pa između ostalog i Milan Lučić je povukao tu klauzulu o tome da može da bude sada tradovan, tako da postoji mogućnost da čovjek zaigra i za Seattle Kraken. Zašto da ne? Mislim, ti imaš ograničen broj igrača koji možeš da zaštitiš, napadača, bekova, jedan golman, 3 beka i da li 6 napadača. I njih zaštitiš da ne mogu Krakeni da ih uzmu. I onda je to naravno, ti mora da vidi ko ih puno košta, ko im je potreban, koga moraju pod obavezno zaštite, koga ne. I dodatno ima igrači koji potpišu tu klauzulu za no trade, da znači ne mogu da odu bilo gde. Lučić, očigledno, ja mislim da je ovo timski potez. On je izjavio da želi da ostane u Kalgariju do kraja. Ja znam da on obožava trenera Sutera, znači on mu je puno pomogao dok je bio u LA-u, jer te godine njegov otac izvršio samoubistvo i onda je baš bilo teško i on kaže da mu je trener Suter stvarno jako puno pomogao psihički u celoj toj priči. Kao drugi otac praktično. Bukvalno kao drugi otac. Naravno žena je zmajica, svaka je čast kako je uspela da ga... I to priča kako je žena bitan faktor njegovog života, mislim sad imaju 3 dece, super su zadovoljni, nema tu šta, super funkcionišu, samo tako. Tako da on definitivno sigurno želi da ostane u Kalgariju, ali je napravio timski potez da u fazonu, ako stvarno želite zaštite nekog drugog... Ko je kvalitetniji od mene. On je pravi timski igrač. Timski igrač od prvog dana u NHL-u. I zato je i ona cela ceremonija, kad su svi pričali, ozbiljne imena kao što su Čara i Ginla, oni su svi oduševljeni Lučićem, zašto se taj njegov timski duh u svakoj ekipi oseti. Zato i čekam taj trenutak kada on bude bio naš gost, to će biti super spektakl. To ćemo najaviti naravno na sva zvona, pošto je on ipak... Pa ne moram da najavamo, svi će da prate. Kada sam prijateljima rekla da ću raditi podcast o hokeju, svi su bili u fazonu, čak i oni koji nemaju pojma o hokeju, jel će Lučić gostovati? Naravno, pa naravno. Mislim, on je stvarno ikona i legenda. Možemo da kažemo slobodno i srpskog hokeja. Jako je bilo dosta Amerikanaca, Kanađana, srpskog porekla, eto, on je nekako odskočio, nikad nije krio te korene, to smo pričali u prošlom podcastu, ni on i Aleksa Nedeljković, oni su ponosni što su Srbi, zaista svaka im čast na tome i oni su naši najbolji ambasadori. Tako je, ali tu su još Brad Burns, o njemu se sve više priča, od samog početka se priča o Pavelskom, P.K. Subban je tu... Pa pominja si i Price-a. I Price i Drižar, znam si tu kombinaciju Price-Drižar. To bi bilo idealno za Seattle Kraken. U ostalom, Vegasi su pokazali šta znači kad uđeš u ligu i dovedeš kvalitetne igrače, dovedeš pre svega kvalitetnog golmana, odmah su napravili bom, tako da ja... Vegas je imao mnogo više pikova na bekovskim pozicijama, a Kraken i ciljaju više pikova na napadačke. Pa dobro, to je sad stvar, znaš, generalnog menadžera i stvar taktike, da li igrati na gol više ili se braniti, je uvek interesantnije igrati na gol više, bar meni. Ako imaš dvojicu takvih golmana, možeš da možda budeš malo slabiji na bekovskom. Tako je. Da ne bude da pričamo samo o igračima, evo da pomenemo i sudiju koji je došao do 1000. Utakmice u NHL-u. Ivane, zadovoljstvo ti je. Naš sudija Ivana Nedeljković je došao do 1000. Utakmice. Još nemam 1000 karijeri, čoveče. On je napravio NHL-u 1000. Steve Kozari je u svakom slučaju fenomenalan sudija, dobar je i čovek, ima svoj kamp za suđenje. Svi koji su ga upoznali su rekli da je super. Moje kolege s kojima sam ja pričao, ja ga nisam lično upoznao, ali sam upoznao njegovog sina. Ja sam imao... Pa mislim da je vreme da ga dovedemo sad, posle 1000 utakmice, da ga čujemo na Zoom. Da nam priča istorijat. Znaš kako, ja bi pre Rejsera kojem je večeras posljednja utakmica u karijeri. Znači, to je mnogo veća vest. Slažem se. Čovek sa 2200 i nešto utakmica završava konačno karijeru posle 29 godina i on je meni napisao u mailu da jedva čeka da ga gostuje u emisiji, samo mora da završi ovu sezonu. Da završi karijeru. Ja sam mislio da će on produžiti na još godinu dana, ali očigledno to nije to. Večera sudi posljednju utakmicu. Da mu poželimo sreću. Poželimo mu sreću i da nam uskoro dođe. Upoznan sam sina od Steva Kozarija. Mislim, dečko je na mesto, ali neće uspeti u NHL. Pa dobro, to je sad. Ali, bilo je zanimljivo odsuditi utakmicu i sa njim. Kozari, on je bio baš, kad smo pričali o St. Louisu, on je bio u toj utakmici sam protiv Bostona, kada je St. Louis osvojio. On se satrla tom. Došli smo, to je Ivane, ti si došao do informacije zašto je Jake Virtanen kiksnuo ove sezone. Nažalost, nije baš prijatna tema. Stigla mu je tužba. Da. Očito seksualno uznemiravanje. Da budemo najblaži. Da. Neće tome uopšte da veliku pažnju stavim. A mogu si na početku... S obzirom da smo danas napravili promociju ženskog hokeja, ovome nije toliko mesto, samo ću reći da je lik budala i da je napastao devojku i da mu sad sude i da to usro sezonu i da hoće da mu ukinu. Da mu se zahvale. Hvala lepo, budalo jedna koja si bio 6. pik na draft piku, sada idi kući. Tako je. Sve si zaslužio. Šta ćeš dobiti? Završeno je svetsko prvenstvo do 18 godina. Kanada se prošetala kroz to svetsko prvenstvo. Pa dobro, nije baš da se prošetala. U finalu su joj pobedili Ruse 5-3. Nemoj da igrati Ruse. Nemoj da. Gađem dresom. S ovim što ne voli. Sad za kaznu mora da obuče ovaj Spartakov dres. Ajde vidimo kako stoji. Mali je, bre. Ajde. Ipak se nisu prošetali, ajde, ipak se nisu prošetali. Neću ja da pričam kad su se prošetali, a čovjek hoće kaže da su se prošetali u finalu. To što su došli do finala, to je druga stvar, u finalu su što nisu pobedili 12-0 u finalu, pa da kažeš prošetali su se. Pa pobedili su Šveđane koji su uzeli bronzanu medalju 12-0 i 8-1. A onda možemo da kažemo, prošetali su se do finala, u finalu su pobedili ipak. Lepo utakmica, ajde tako da kažem. Mislim, pazi, Rusi su napravili najbolji otpor uz Beloruse, što me je jako lepo iznenadilo. 5-2 protiv Beloruse. Samo da ti kažem, Dinamo iz Minska, koji igra KHL ligu, je praktično mali državni tim Belorusije, a Kiril Gotovec je bio jedan od najboljih bekova praktično ekipi Avangarda i osvojio pehar Jurije Gagarina, tako on je Belorus. Ima dosta tih i Karnauhov koji je igrao za CSKA, je takođe Belorus i ne treba da te čudi. Pored futbala u Rusiji, hokej je glavni sport i u Belorusiji. U svakom slučaju, svaka čast Belorusima kako su odigrali, mislim, Šveđane da dobiju sa 12-0, a Beloruse 5-2. Da. Velika razlika. Dobro, znaš šta, sa tim slabijim ekipama verovatno su oni imali manje motiva da se iskažu. Ovo je već bilo četvrtfinale. Pa dobro, ali 5-2 je, znaš, ipak rezultat koji im garantuje, to je ta jedna utakmica gde mnogi padaju, gde Rusi recimo na onim prethodnim olimpijskim igrama, pa u Sočiju, Finci dođu do četvrtfinala, na jedvite jade, Rusi se prošetuju, sastavljaju se Rusija, Finska i bez problema Finci izbace Rusi. Ne, ali to ću ti kažem da je to jako bitna stvar, zato je teško odigrati to četvrtfinale, zbog toga je bilo 5-2 proti Belorusa, a sa Šveđanima se napališ, daš sve od sebe da ih pregaziš i pregaziš ih dva puta i to ih unerediš, a Šveđani na kraju osvoje bronzovu medalju, što je samo dokaz po sebi koliko je Kanada odskočila verovatno uz Ruse. Verovatno nisu hteli ni grešku što je uradila U20. U20 nisu ni jednom gubili na celom turniru. Znači, jedini iznenađujući rezultat koji su imali na celom turniru je bio 0-0. I posle ih deknu Amerikanci. Tako da ovaj put su malo drugačije odradili posao. Rusi sa super ekipom, imali su najboljeg pantera ovog Mikov Matveja koji je imao 16 poena. Super dečko igra, svakom u čast. Rusi su lepo odradili turnir. Kanađani jednostavno su imali ekipu koje... Čekaj, Dinić pričao da održava sa tim mladim Rusima. Da mu čestitao da će ovaj mali biti novi Ovečkin. Jeste. Ako ne budete sad... Da je njemu gurao pak kroz nogi da lik nije mogo da mu uzme pak. Tako je. I onda kroz šta prolazi Dinić. I sad ga opet drndaju. Čuo sam se da ga nisu pozvali za seniorsku reprezentaciju da bude na pripremama za svetsko koje se neće ni desiti. Dajte dečku leda u nogama, čoveče, šta vam je? Ono je Kovačević pričao koliko mu je značilo što je s 15 godina igrao za repku. Vi u ovom trenutku kada je hokej gde je nema svetskog... Najvećem talentu koji je ova zemlja ima, neću da kažem imala. Ne, Popović isto igra top ja kažem jedan od najvećih talenata. Đumić pravi čuda tamo Jesenica, ali da, od ovih mladih dajte dečku bre, svo moguće vreme ovog sveta i na ledu. Ili će nažalost završiti kao naša gošća da igra za neku drugu reprezentaciju, što će mu biti najverovatnija odskočna daska za neku veliku karijeru, nažalost. Mislim, meni je to suludo. Šta se dešava, ali dobro. U svakom slučaju, da se vratimo našim temama, druga dva poentera su bile i kapiten Sean Wright i Connor Bedard. Koga smo pominjali, naravno sa 15 godina, tako je. On sa 15 godina je uspeo da bude drugi, delio je prvo mesto s tim da Sean je odigrao dve utakmice, ali svejedno. On je podelio drugo i treće mesto za najboljeg poentera, ima još 2 godine da igra za kanadsku reprezentaciju. Mislim, o čemu pričamo, tako je. A nama Dinić nije pozvan na spisak reprezentativaca. Ali dobro, ajde da se vratimo. Pozvan je za 18-icu. Mislim šta, Vodimora Račura možda nije dobar da igra do 20 i... Strašno. Vratit će se to njemu nekde. Vratit će se nekde. Ima neko ko još gleda sve to. Hajde za kraj fun fact i da najavljamo našu današnju gošću. Da, jako mi je bilo zanimljivo. Par puta sam baš onako... hteo da obratim pažnju na Brady Tkachaka. On i njegov brat stvarno pokušavaju da vrate malo taj old school hokej. Jesi bitan igrač, ali si i grinder i donekle enforcer. Praktično all-round igrač i moraš da budeš dobar u svemu. Da, ali zanimljivo je da je on recimo cimer sa Tim Štucleom i sa Josh Norrisom koji, mislim, obojica imaju ruki sezone koje su top-topova, oni su svi zajedno cimeri i žive u kući koji su iznajmili od Mark Stona. Kaplje sa svih strana. Kaplje kod Marka Stona sa svih strana. Nije mogao da prebolije odlazak. Mislim, nije mogao da prebolije. Super njemu u Vegasu. Slušao sam i taj intervju o oduševljenju Vegasom i celom tom ekipom i to i misli verovatno da može da uradi više sa njima nego što je mogao sa Ottavom. Sve je to jasno, sada kako je igra svaka mu čast, ali eto zadržao je tu kuću u Ottavi i sada očigledno će da nastavi i da otplaćuje kući tako što iznajmljuje rukijima u Ottavi. Pametan potes. Momci, hvala na ovom delu razgovora. Hvala tebi. Hvala i vama, dragi gledaoci, što ste pratili ovaj deo razgovora. Nadam se da ćete ostati i dalje uz nas u nastavku promocije ženskog hokeja i intervju sa Jelenom Grković. Pa uživajte. Dragi gledaoci, kao što smo pričali i pre, stvarno se trudimo da popularizujemo sve vrste hokeja kod nas i u regionu i zbog toga danas imamo prvu štiklu Srbije, tako možemo da kažemo, odnosno Jelenu Grković, koja je prva devojčica koja je krenula da igra hokej u Srbiji, dok još to nije bilo toliko popularno za devojčice, ali nažalost baš zbog te situacije morala je i svoju karijeru dalje da nastavi u Mađarskoj, gde za sada super ide i velika mi je čast da možemo da je ugostimo danas u emisiji. Jelena, dobro nam došla. Hvala lepo. Kaži mi, ti sad trenutno živiš stalno u Mađarskoj, tako, jer je tokom leta ili koja je situacija? Tako je, pa već 10 nekih godina sam sada u Mađarskoj, konkretno u Budimpešti, sad tokom leta. Uglavnom preko sezone sam zauzeta konstantno samo hokej, pa leto tu i tamo se desi se malo odmora i to malo putovanja, ali uglavnom kako dođe avgust, tako nove pripreme. I tako u krug. Da. Kaži nam, koja je situacija uopšte u Mađarskoj sa koronom? Je bilo problema sa prelaskom granice i ostalo? Pa, inače ovako, što se korone tiče, malo je strože sve, tako da svako mi je prijela promena, malo dođemo ovde, mi smo onako kao nacija, kako ćemo, lako ćemo, ali ne baš u negativnom smislu, nego onako opuštenije sve i to. Što se tiče prelaska granice, uglavnom ne bude ništa, ali evo baš sad kad sam dolazila, znači na obe granice su me pitali odakle dolazim i čime se bavim i ja sam 2 puta ponovila, profesionalno se bavim hokejom na ledu i često mi se to desi, uglavnom carinici, wow, šta je tu, koji klub, 10 utakmice, mi se stvarno desilo se da su me dodavali na Facebooku posle, ozbiljno, ne znam sa koliko je to, zakonski, nezakonski, ali... Prihvatiš ih i onda svaki sledeći put možeš lakše da pređeš granicu. Da. Su rekli da je neki problem, vidim opremu, mu si nam donela ovde neku studiju, su pravili problem oko opreme? Nije, nisu. To je bio dokaz da te neš. Ostavi nama. Samo se potpiši obavezno. Da. Ajde malo da krenemo sa hokejom, jer se dobro sećam da si ti bila prva devojčica koja si krenula da treniraš hokej i kako je došla do toga? Tako je, nekih pored mene, njih 3-4, jedno, međutim u kratkom roku nekom, onda su sve odustale, ja sam nastavila, sad iz kog razloga, ja se ne sećam uopšte, meni se to sviđalo, po prirodi mi leži sport skroz, brz, agresivan, dešava se nešto, stalno ludilo, tako da pronašla sam se skroz u tome, eto, do dana današnjeg traje. Vidimo da si, na ovoj slici si bila i najniža od svih, pa kako si se nosila sa svojim vršnjacima na ledu u to doba? Aha, pa šta ja znam, mislim da je tu mnogo veća neka unutrašnja snaga, odnosno bitnija nego većina na ledu, bar u tom uzrastu. Ja sam jedina tu bila žensko još dete, ali ja sam uvek bila dobra na ledu, stvarno da kažem, tako da mogla sam da se nosim vrlo lagano, da kažem, sa tim nekim mojim drugarima i saigračima, nezavisno od toga što sam bila žensko, oni su mene baš iz tog razloga nekog poštovali i to nije bilo nekih problema, da kažem. Kaži nam, ti imaš i brata koji trenutno igra u hokej klubu u Vojvodini. Pa mi, kaži ko je prvi krenuo da trenira i jeste od malih nogu se onako takmičili ko je bolji? Da, imam brata Dušana, pozdravljam ga ovim putem. Došao je te bodrio ovde u studiju. Da, uživo, eno, tamo stoji, maše mu. Hvala Bogu, pa to je pravi brat nego. Kao starije dete ja sam počela da treniram, tako obično biva, ali preko leta, mislim, ja sam već tu rolerala nešto vamo tamo i onda smo porodično jednom otišli na smenu građansku i tu su mene primetili neki treneri, kao ajde ćeš da dođeš da probaš. I ja rekao, ajde, sticam okolnosti se desilo tu da je bio i komšije neki, našem je bio golman i onda smo tu na kraju i Dušana ubacili i zajedno smo svi išli na treningi, uvek čak što više sećam se, majka naša dođe, mi u vrtiću, kad se deca igraju i to, ona nas odvede na trening, vratimo se malo spavanje pa kući. Jel morao brat malo je te čuo, pošto znam da u to vreme bila si jedina devojčica, bilo možda nekih negativnih komentara, znam da to onako malo je teže krenulo ovde kod nas. Pa šta ja znam... Ja sam uvek previše čuvala njega, on bio mlađi, pa ja sam uvek već to videla, šta ja znam, tako ja mislim. Dobro, morat ćemo onda i njegovu emisiju da uvedemo u nekom trenutku da vidimo šta on kaže na to što si ti njega čuvala. Mi jedno drugo smo uvek čuvali. Imali ste veće. I sada uvek, mi smo saputnici životni što se to tiče. To je prava porodična idila. Kaži mi, baš evo, Vanja nam je pokazao i sliku, ovde dok si bila mlađa dobila si opremu, pa nam ispričaj malo nešto baš u ovom trenutku. Da, to su, iz McGilla je došao, znači, tim u Novi Sad u ledenu dvoranu Spensa i doneli su, jeli, opremu meni, pošto sam ja jedina bila žensko i kao, ajde, poklon neki, uglavnom tu sam dobila sve te neke štitnike vamo tamo, to je tad bilo wow, s obzirno da opremu koju smo dobijeli ili bila ona kao korišćena, starija, uglavnom ja sam tu sad bila faca, nova oprema vamo tamo, i sada digresiju malo da ispričam, godinama posle sam išla, znači, u kamp jedan u Viromaki, Sports Development mislim da se zvao, i sticajem okolnosti meni je tu Kanadjanka jedna bila trener i ona meni vidi kacigu i zove tu čoveka neko koji je načelnik, koji je zapravo meni poslao, znači, tu kacigu iz Kanade i dođe, imam sliku sada s njim, znači, i tada smo se slikali, uglavnom, eto, mali svet, mali svet. Dobro, pogledat ćemo i u sliku. Vanja, molim te, stavio ovu sliku iz Viromakija, gde je Jelena bila i asistent. Recimo nešto i o Viromakiju, to je prestižan kamp, pričali smo baš i sa Dinićem u prethodnoj epizodi. Ti si dobila poziv da ideš tamo, je li tako? I tebi su dodelili da budeš asistent te ekipe. I tamo si se opet videla i sa dotičnim gospodinom iz McGilla, tako? Ne, znači, to u Viromakiju, tu sam bila kapiten i to je, znači, u Viromakiju se isto dolazi, da kažem... Po pozivu su isto ti svi kampovi, uglavnom selekcije, znači svaka država pošalje neke najbolje igrače i to je stvarno raznovrsno. Od svuda budu igrači, postoji muški i ženski kamp odvojeni, ja sam učestvovala u tom ženskom kampu i tu Tatrina mi je bila trener i to nasumično, eto, su mi dodelili da budem kapitan, ja nigde veze. Sada tako skromno, kako vre nasumično, pa ne dodelio se to kapitansko zvanje tek tako. Ne, nisam mislila nasumično, nego sam htela da kažem da ja tu nikog nisam poznavala ni ništa, a opet sam dobila kapitensku traku. U tom smislu sam rekla. Dobro. U mlađim kategorijama me zanima kako je došlo uopšte do toga da ti se opredeliš za mađarske stišine, neke turnire pa te neko video ili si mislila nemam više šta da radim u Srbiji ili si bila toliko bolja? Uvedi nas malo u tu priču. Da, to je zanimljiva stvarno priča jedna. Znači, ja sam ovde ceo svoj život igrala u NS Starsu, igrala sam za sve ostale srpske klubove, turnire, gde god se putovalo. Ja sam išla i sa Tašom, i sa Beostarom, i sa Spartakom, i sa Crvenom zvezdom, sa svima. I sada u jednom trenutku sa NS Starsom išli smo u Ružomberok. Ja sam tu već imala jedno tako 13 godina, ja mislim 12-13, moji su se već razmišljali šta ću dalje, kako ću vamo tamo, ali ništa tu još do tada nije bilo. I uglavnom u tu Ružomberoku bila jedna organizacija, divčji hokeji su se zvali, sa Pavel Kršakom na čelu. Uglavnom oni su imali svoj neki tim ženski i oni su tu mene primetili i kao ajde da igraš za nas jednu utakmicu. I majka, ajde, što da ne, ja tu odmah golovi vamo tamo i odmah razmenili kontakte i posle još dva neka puta su oni mene zvali da igram za njih, isto razne neke turnire i sada dolazimo do turnira World Selects koji je stvarno baš onako veliko dešavanje i to je isto, to je stvarno baš ono po pozivu, isto najbolji igrači se šalju iz svake države, baš selektovani timovi budu i oni su mene tu već pozvali da igram za njih. A umeđu vremenu, u isto vreme, moje zovu iz Mađarskog saveza da su čuli za devojku neku da je dobra i da igram za njih. A mi smo sad već dali reč da ću ja već da igram ovde. I sad imali smo tu neku revijalnu utakmicu na kraju tog turnira kao selekcije Evrope protiv selekcije Kanade i Amerike. Ja sad sećam se tog trenutka kao juče da je bilo, znači ja onako u slačionici oblačim dres, izlazim i ovako gledam u tatu i meni isto kapitenska traka. I ono, to je ono, i sad mi je ono glas. I to smo tu shvatili ono koliko ja zapravo vredim i tu je krenulo klupko ono da se odmota. Da se odmota konačno kako treba. Znači odlučila si da odeš u Mađarsku i ti samo išla u školu, je li tako? Jesi učila možda i mađarsku? Da, znači i onda to, s obzirom da su oni isto mene bili zvali znači da igram za njih, moji su tu razmišljali, bilo je tu ponuda još da idem u Brno, da idem u još neki grad, ne mogu sad se setim. Tata će pomoći. Da, tata se seća. Ali nije mogla, nismo mogli da uklopimo školu i sve to zajedno, da bude kako meni odgovara. Mađarska je ipak tu bila blizu, bila je ta srpska gimnazija u kojoj sam ja krenula i tu samo da nastavila da igram hokej za muški tim. I ja sam tu među vremenu, mislim, promenila sam dosta školi, išla sam prvo tu srpsku gimnaziju, pa sam kratko nešto išla u Hrvatsku. I ovo je zanimljiva priča, meni tu u Hrvatskoj školi bilo mi je dosadno, to je škola za mala škola za manjine, kao, ali ima stvarno malo ljudi, nije koliko od nas ovde u tu srpsku školu šalju odavde svi decu, a tamo je stvarno samo idu Mađari. Ali mi je tamo bilo dosadno, rekao, aj, zove moja, ja ću promenim školu. Oni, šta dećeš da menjam školu, Jelena, jedan su te ovde ubacili, oni nešto kasnili u roku, jedva šta će sa mnom, sa školom, ne znaju. I ja rekao, dobro, zvam ja drugarica sa hokeja, rekao, a ona ide u neki sportski razred, rekao, ću ako tebe u razvoju, kaže, ajde, idemo, rekao, i na kraju ja odem u školu, ubacim ja sam u sebe maloletna, bez roditelja, bez ničeg, znači, ja samo zovem moje, rekao, evo, ja idem, rekao, u Vrš Marti gimnaziju, da znate, i on kaže, što ve, kao, nije normalna, ali na kraju iz te škole, pošto to stano kod je Zmajovina, znači, to je baš bila teška škola, ja sam pričala mađarski, ali i dalje sad neko srpski, sad već pričam isto, i na kraju sam se isto još preko nekih drugih drugarica sa ja prebacila u četvrtu školu da sam maturirala na mađarskom. Svaka ti čast. Znači, samo možemo pređemo na mađarskom, malo pozoveš Orbana da nam pošalje neku halu ili nešto. Kažemo da guramo ženski hokej. Malo popularizacija. Ti ćeš nam biti lice za pregovore. Može, onako fali. U svakom slučaju vidim da si u suštini lider sama po sebi. Ako si sama sebe prebacila u školu i sve to radila, nije ni čudo što stalno imaš kapitensko zvanje ili asistentsko u ekipi. Sada, rekla si da je bilo puno ponuda. Ispričala si šta si sve uradila sa školom. Mene zanima, s obzirom kakav kvalitet imaš kao igrač, to je igračica, da li je bilo neki ponuda iz Kanade i iz Amerike, pošto tamo realno koleđ jednako vredno je i muški i ženski hokej, mogu da se upišu fakulteti koji su odlični sa full stipendijom da dobiješ diplomu za ceo život koja stvarno puno vredi. Pa da li si možda ikad razmišljala u tom pravcu? Bilo je da sam razmišljala jedno vreme, sa drugaricom jednom sam pričala koja je već išla tamo u taj Manhattanville pored Njorka, smo se nešto kao čule dogovarala, ona tamo već išla, je rekao, aj daj pošalji mi kontakt i to vamo tamo, ja sam se tu čula s trenerom i uslov je bio, znači, tamo da dobijem tu neku akademsku stipendiju i da uradim to AFL taj neki test. Sada ja engleski u školi, znači ja ne znam uopšte, nisam nešto bila, ne znam kakva, ali kroz sport sam naučila i pričam skroz tečno i sada sam završila fakultet i sada i pišem gramatički sve ispravno, ali pre par godina ja otišla kao taj TEFL, to da uradim, nisam se ništa pripremila jer tad je bio exit, tad je bilo letovanje i tako, mislim, ne znam, možda je bila neka prilika, ali ne mogu da kažem, pošto sam ja i ovde sasvim zadovoljna kakvi su meni uslovi, stvarno, tako da... Pa super, izabrala si tu gde te podržavaju koliko vidim pun gas. Sada, ti već igraš za njihovu reprezentaciju, zanima me kako je došlo od toga uopšte, evo vidimo baš ovde i sliku da ste vjerojatno iste sezone, dalje možda isti period da ste ti i brat se slikali, ti za mađarsku reprezentaciju, on za srpsku, pa ajde reci nam prvo nešto baš o ovoj slici. Da, pa da kažem, pre svega, sad kad imam ovu sliku, baš sam ponosna stvarno i moji roditelji su preponosni što imaju dvoje dece, što su oboje članovi reprezentacije, jedno srpske, drugo mađarske, to je veliki uspeh i pored toga smo oboje akademski građani, tako da to sam stvarno ponosna, pa da, što se tiče Dušana i mene, te slike nekako... Mi smo povezani uvek i kroz taj sport neki, i kroz sve ostalo u životu, što smo uvek nekako zajedno radili. A sad ako treba da prokomentarišem, možda sam asistent, možda to je pre 2 godine bilo jedno, tu sam cijele sezone nosila to slovo. Sada imamo malo neki drugačiji režim rada, Lisa Halim je sada glavni trener, ne znam ako si čuo možda, ona je osvojila olimpijske igre prošle godine sa Kanadom i ona je sad uvela taj novi neki sistem rada da imamo više lidera i onda izvlačimo više širića bukvalno ko će da bude asistent, ko kapiten, ali poenta cela je da lideri, znači, imamo stalno sastanke nekih gde se dogovaramo kako napreduje tim, kako je ovo, kako je ono, postavljamo neka pravila i to i onda ostatak tima treba da preuzme ta neka ponašanja ili šta više ako nešto nije dobro, nas ima kao nekad klikovi se dešavaju i da su nepojma par tih tamo i onda nas više odemo tamo i probamo to da razbijemo i tako. To neki su sad novi sistemi, ali funkcioniše stvarno super, to je to nešto North American style, ali radi, tako da. Od kad je ona uopšte došla? Ona priprema sad za ovo svetsko koje će doći? Ona više ne igra, izvini što te prekidam. Ne, ona je trener i ona je od ove sezone s nama. Super. Znači za top diviziju je li ona nas priprema. Ajde samo da ne preskučimo odmah skroz tamo, skočili bi nekoliko pitanja. Zanima me koliko je bilo teško dobiti njihovo državljanstvo, s obzirom da očigledno su te trebali veoma da igraš za njihovu reprezentaciju. To je išlo lagano ili si imala neke probleme? Da, baš. Znači 2012. je bio taj turnir World Selects u kom sam pričala malo pre i 2013. ja sam već igrala za Mađarsku u 18, odnosno juniorsko, to je svetsko prvenstvo u top diviziji. Tako da to je bilo to, mislim, ti nama trebaš i ti potpiši. Bukvalno, znači, je li to bilo prvi put da su igrali A-pool do 18 godina? Da. Znači, zato su morali da dovedu što pre. Da, to je bilo prvi put. Znači, prvo svetsko koje si odigrala, si joj baš odigrala u A-poolu protiv Kanađanki, Amerikanki. Ispričaj nam kako si se osjećala, kako je to na ledu sa najboljim igračicama? Pa meni je to sve bilo skroz novo. Znači, ja sam, prethodne godine sam tek bila počela da igram sa devojkama. Ja sam pre igrala sa muškim, ali baš iz tog razloga, ja kad sam se pojavila, ja sam bila, ono, ispred, stvarno sad ne preterujem, ali ispred, znači, ispred njih za 3 koplja. S obzirom za svo vreme pre toga igrala sa muškima. A sada, kad je bilo to prvo neko svetsko prvenstvo, bilo mi je onako, bilo je malo frkano, bilo je više ljudi, sve to bilo nekako na nekom višem nivou, da kažem, nego na što sam ja navikla i ta hala da smo igrali je bila top i sve, stvarno bilo pripremljeno i pogotovo protivnici su isto bili ono. Jeste tamo nešto i naučili, kako su rezultati bili? Jesu stvarno tada bili za klasu više ili ste uspeli da se... Pa to je tada kada u tom trenutku, mislim, i mađarski hokej isto počinje da se razvija, tad su i oni isto shvatili da imaju dobar tim, to je ta generacija 95. 96. 97. godište, mi imamo mlad tim, generalno stvarno prosek 24 godine, 25, i tad su oni shvatili da imaju dobar tim i da to može, da postigne svašta kroz koju godinu, i tad su i oni isto počeli da ulažu više i to sve, znači, je krenulo. Kad pričamo o tom ulaganju, znači, od tada si konstantno član reprezentacije, što nije ni čudo. Sad bi se dotakao malo ovog turnira koji je baš bio u Mađarskoj, gde ste uspeli da se kvalifikuju taj prvi put u istoriji za seniorsko A-pool prvenstvo. Voleo bi da pokažemo i snimak kako je izgledalo to slavlje i koliko su tribine bile pune. Ja sam bio odušen kad sam vidio pune tribine, evo, treći put od kada snimamo sam se naježio, čoveče, a nisam ni bio tamo, mogu misliti kako je tebi bilo. Tako da pogledamo samo tribine ovde, meni je ovo fenomenalno prizor. Da, to je bilo ludilo stvarno, mislim, karte, ono, nisam mogla dođu do karata, ispred su stajali ljudi, bukvalno. Vidimo, evo, ovde je došlo i do dodele medalja, ali hoćeš da kažeš da su se tamo i karte prodavale i da bukvalno nije više bilo mesta? Da, što se tiče ove sezone, znači, te sezone, odnosno prethodne, to je 2019. godina, poslednje svetsko prvenstvo koje se odigralo, prošlo je, jeli, izostalo zbog korone, uglavnom, znači, ta cijela godina je jako bila medijski ispraćena i tu savez je shvatio da mi tu znamo nešto i da vredimo. Cijela ta godina je bila jako jaka što se tiče kampova i svega, svih pripremanja i medijski sve, kao kažem, bilo jako ispraćeno i znači bili su bilbordi po gradu, delili su se letci, ljudi su znali da se to dešava i mesta neka su bila, znači, numerisana i rezervisana i ne znam sada, zavisi, neko je imao da kupi, neko je imao veze sa hokejom pa nije morao da kupi, a svi su morali da imaju narukvicu. Znači, nisi mogao da uđeš i da sedneš gde hoćeš. Fenomenalno. Još ova hala nije ni u centru grada. Mislim, ja sam isto svetsko prvenstvo sudio u isto toj hali u prvoj diviziji, nisam baš toliko visoko bio kao ti, ali nama na utakmicama nije bilo ni približno ovako ljudi. Mislim, bilo je navijača, ali ne toliko, tako da ovo je stvarno fenomenalan uspeh da ljudi dođu iz grada skroz do ove hale i da vas bodre sa punim pravom, s obzirom da ste uzeli zlatnu medalju, mislim da je to ogroman uspeh. Tako da plasirali ste se u A-pool, to svetsko je već bilo pomereno, ali evo imamo dobre informacije da će konačno ipak zvanično se desi od 20. do 30. augusta, pa mi kaže su krenule pripreme kako ide taj tok i imamo jednu sliku za najavu za to svetsko prvenstvo. Ti slobodno možeš da nam kažeš i šta je to bilo. Da, pa pripreme za svetsko prvenstvo su se dešavale, znači evo u prethodnih mesec dana bilo je 2 nedelje da su počele stvarno pripreme za svetsko prvenstvo koje je trebalo da se drži, evo ja sad dok sam u studiju ja sam trebala da budem na svetskom prvenstvu, nego u posljednjem trenutku se sve otkazalo jer je ta Nova Škotska u Halifaxu zatvorila granice i zbog toga su sada, znači prekinuli sve, ništa od svetskog i sad su ga pomerili, jeli, za od 20. do 30. Ali i te pripreme sve su bile, znači, to je kao zombi. Od jutra do mraka, trening, meeting, trening, sastanak sa psihologom, igre, ove, one, sve to oni vode računa jako kad mi šta radimo, sve to je isplanirano, ali to su jako naporno, pogotovo zbog ove korone. Znači, mi smo svi bili svako u svoj sobi. Svako ima svoju sobu na ručku, mi ovako sedimo odvojeno kao ti i ja sada i još neko, znači ovako u cik-cak smo sedeli i to je sve jako bilo mentalno teško za podneti cijele ove pripreme, sad zbog korone govorim. Ja sam navikla kad je to tim, mi smo svi zajedno, to je non stop zezanje, ovako kao da je neko nekom skrivio sve, ništa normalno, ali valjda će sada biti bolje. Važno je da se dešava, ipak da se dešava, pošto mi smo svi jako bili inače razočarani. Šta se desilo, znači mi smo završili cijele pripreme, mi smo se spakovali. Mi 10 uveče, mi u 4 ujutro treba da poletimo za Halifax i oni sazivaju sastanak i kažu otkazano je svetsko. Znači, poslednji dan. Da, mi već sve, znači, mi ono najgore je prošlo, znači, konačno malo da udahnemo ono života otprilike u sebe i otkazali sve. Tako da je to mi se bio jako udarac i to je mentalno teško podneti, da si ti u vrhu, da si na topu svoje snage i kondicije i da otkažu sve i onda ponovo sve iz početka. A kakvi su bili planovi? Su vam rekli, ajde se vakcinišemo ili kako ide letenje, ili ima straha od korone i u tom putu ili je bilo priča oko toga? Pa bilo je ono, sad menadžerka tu u reprezentaciji išla od osobe do osobe, hoćete da se vakcinišete, nećete, i ovo ja lično bila, ono, nam pojma otkud znam, ja pogledam, kaže, Jelena, ne možda ne znam, re, ti hoćeš, nećeš, ja neko gledam, ne znam, šta će drugi, kaže, hoće svi, reko, dobra, ja ću, ja neću sad jedino mene tu da njakaju sa strane što nisam vakcinisana, ali kasnije su ispostavili da smo mi ono najizvakcinisaniji tim u odnosu na ostale, da uopšte nisu primili toliko vakcina, ali nije ni bitno, a to Pfizer vakcina sam dobila, to kao valjda. I ti si u timu Pfizer. Evo, ja baš po svoj emisiji idem da uzem revakcinu. Ali ja mislim da je to dobra stvar, jer onako stavio si neku sigurnost u ekipu da neće doći do toga da ti par igrača ode, pogotovo ovi aerodromi i sve ostalo. Ne, bilo je malo ono, zamisli, čuvali smo se baš jer sad neko da dođe i da ispadne pozitivan, čak i da mu ne fali ništa, a da bude korona pozitivan i sad da ceo tim da budemo diskvalifikovani zbog toga, nije to baš to, pogotovo sad smo u toj top diviziji, treba da se pokažemo svetu, da se dokažemo, da vide ljudi šta smo mi, odakle dolazimo, isto kao Mađarska, isto mala država, napravila je ogroman uspeh. Sve više na radaru u svetskom. Ali evo, to se baš desilo Nemcima sada, ne znam da si pratila, 20 godina da je pola ekipe ono bilo na COVID listi, igrali sa 12 igrača protiv Kanade, ovim dali 20 golova. Ali baš zato što su im dali 20 golova, karma ih je stigla i Kanadjani nisu uzeli zlato, ali okej, da ne skrećemo sa teme. Ono što je meni bilo jako zanimljivo, u jednom trenutku si rekla psiholozi. Mislim, ja znam dok sam ja studirao u Americi, mi smo konstantno imali psihologa i tamo su to normalne stvari, da imaš sportskog psihologa koji te sprema za takve događaje. Ja mislim da ovde u našem regionu to još uvek nije zastupljeno. I da su ljudi ono kao, ideš kod psihologa, šta je, si ti malo ćaknut. Reci nam tvoje mišljenje, kako ti gledaš na to, da tebi to pomaže, ili misliš da je to dobra stvar, da li bi trebalo svako ko hoće profesionalno se bavi sportom da ima pomoć od psihologa? Ovo što si rekao sam malo pre, što kao ljudi misle ti ćaknut, za mene svi znaju da nisam normalna, tako da šalim se sad malo, ali što se psihologa tiče, to je nešto najjače, znači ja bih preporučila svakom koji je u mogućnosti, meni je jako puno pomoglo to u životu, a i cijelom timu inače, jako je to dobro, ti kao sportista puno imati nekih pritisaka, mentalno teških nekih situacija koje treba da podneseš, s kojima treba da se izboriš. Mislim, ne kažem čama da je šampijen biti lako, šampijen bi bio svako, ali kad imaš psihologa malo je lakše, stvarno je malo lakše, jer sad ima utakmica, znači, hoću da dam gol, neće da uđe, znači šta god uradim, neće da uđe. I sada ti malo pričaš i onda on ti kaže, zamisli, pusti telo da uradi, samo zamišljaj. Ili imala sam povredu, na primjer, imala sam potres mozga i to mi je isto baš teško bilo kad sam se vratila, u početku bilo mi je, a ja inače stvarno igram onako, skočim pa šta bude, uvek nije ono da se plašim i to, ali bilo mi je malo sad opet da se ne povredim ili tako nešto i tu situaciju isto neko sam mnogo lakše prebrodila jer sam imala s nekim da pričam koja je mogao da mi da dobar savjet u pravo vreme, znači neko od poverenja. Odlično, ovo nije ni bilo u planu, ali evo da je nekako iskočila, mislim da je to stvarno bitna stvar, da moraju ovde postanu ljudi svesti da je to podmoranje, kao što si ti rekla. Baš mi je drago što smo se dotakli i toga. Naravno, jako bitno, pa misao iz misli potiče sve, ako tvoje razmišljanje je loše, ne može ništa bude dobro. Šta su vam ciljevi za A-Pool? Pa da ostvarimo ono, mislim, što bolji, da kažem, učinak da imamo, da ostanemo, ali ja mislim sad ove godine, s obzirom da se ne održavaju druga svetska prvenstva, ostajemo svakako, ali znači Danska nam je tu najveći rival i još jednu neku ekipu bi trebalo da pobedimo, ali naravno što bolji plasman da kažem, to nam je cilj. Pa to je super, makar ne mogu da vas vrati u diviziju, vi ćete 2 godine sigurno i polu, to je odlično. Neka i da ostanemo tamo, daj Bože, vidjet ćemo. Nadamo se, kako radi Mađarska, ne bi me čudilo. Kaži mi, kad si u Srbiji, ali neka treniraš sa seniorskom ekipom ovde? Jeste, evo, bila sam, baš sada prošli put kad je Vučan bio ovde kod tebe u emisiji, on nije bio na ledu, ja sam svoju Vojvodinom bila i baš mi je bio neki ono dobar osjećaj i s obzirom da sam odrasla na tom Spensu, a nisam bila godinama zbog svih obaveza oko hokeja i sad konačno sam imala malo vremena s obzirom da je moje sad svetsko prvenstvo bilo nešto drugo vreme nego što je trebalo, imali smo malo slobodnog vremena, nije bitno, ja sam tu došla i bio je jako dobar osjećaj ponovo biti na ledu sa nekim momcima, sad već odraslim ljudima s kojima smo kao deca zajedno klizali, ono jurili se i bilo je stvarno super. Je li bilo igre telom? Znam da u ženskom hokeju ne sme, u muškom da sme. Nije, pa nije, pazili se. Ne smeju? Da. Znaju šta će se desiti? Nije. Znali su oni da se ja spremam za svetsko prvenstvo i da to nije šala. Na kraju krajeva. Hokej je ipak džentlmenski sport. Kaži mi, tvoje viđenje ženskog hokeja u Srbiji kad si ti kretala i sada? Pa vidim da ima malih nekih tu koraka, pomaka, bolje u svakom slučaju nego što je bilo kad sam ja tu bila, nije bilo ništa, bila Jelena i to je to. Ali sad ima tu, vidim par nekih devojčica, ima kao taj Girls Ice Hockey Day i to, tako da to mi je drago da se dešava. Čujem da ima nekih po Beogradu, po Zvezdi nekih dobrih devojčica jako. Tako je, bila rada ako možeš nekako da pomogneš. Postoji mala Valentina, pozdravljamo je sada. Tako je, ja sam mislila. Dobro, ja svaki put kad vidim kako igra, ja sam oduševljen. Devojčica u stvari, kako god da kažem, glava gore, koordinacija ruke, je pak, dodavanje dalje u plavu, svako je čast, tako da ako možeš i mi bi bili zadovoljni da je usmeriš na neki način nadalje. Kaži mi, si možda u kontaktu sa Urošem Brestovcem koji vodi celu tu priču u ženskom hokeju u Srbiji? Pa čuli smo se par puta, bio me ne zvao jednom da dođem na taj kao te neki opening day, tako da je to bilo, samo što ja nisam bila u mogućnosti zbog svojih obaveza, ali u nekoj budućnosti što da ne, mogla bi da prisustujem tako nakon dešavanju, naravno. Kaži mi, šta misliš koliko savez vodi računa o ženskom hokeju u Srbiji? Da li misliš da oni moraju malo više se aktiviraju da bi napredovao taj ceo program? Mislim, recimo kako to u Mađarskoj, je li vas savez podržava ili kako to ide? Pa naravno, mislim, za naš hokej generalno je potrebna mnogo bolja infrastruktura, znači mnogo više nekih ledenih hala, pa onda masovnost, odnosno znači veći broj dece, mnogo i onda nakon toga struka, odnosno stručni treneri koji bi mogli da treniraju tu decu i kada se spoji ta masovnost i struka tu, onda kvalitet sam ispliva na površinu. Mi smo talentovana nacija za sport, tako da generalno ne kažem sad za odvojeni muški i ženski hokej, ali naš savez mislim da, ne samo i savez, znači prvo sve ove stvari koje sam nabrojala bi trebalo da se desi da bi mi svi bili uspešniji, a i možda budžetno, odnosno novčano savez Mislim da od strane Saveza da bi trebala ta neka podrška, jeli, da bi deca nastavila da igraju ili sada u smislu ženskog hokeja, da se, na primjer, otvori neka mogućnost devojkama ako su starije da mogu da igraju sa momcima, odnosno dečacima koji su isto godište ili mlađi od njih, zato što one nemaju drugog izbora. Pa bar ajde dok se ne snađu ili tako nešto. A njima je to dobro, jer i dalje mogu da igraju dobar hokej i da se nose fizički sa dečacima u tom periodu još. Zanimljivo kako razmišljenje imaš, pa me zanima, mislim, znam da je ispred tebe još ko zna koliko godina karijere, ali kad se to sve završi, da li si možda razmišljala da li bi želela u Srbiji da pokušaš da podigneš ženski hokej na neki viši nivo ili si uopšte razmišljala u tom pravcu, kako bi to moglo da se popularizuje? Pa naravno da bih bila voljna da pomognem, što ne, ali dugačak je put, ajde da kažem. Imam ja jako puno nekih ideja u svom životu koje bih htjela da ostvarim, to je svaki dan nešto drugo, ali naravno pod uslovom, htjela bih da pomognem ženskom hokeju, odnosno podizanju na neke više grane, time naravno što bi ložila svoju neku energiju, vreme, iskustvo i znanje, ali pod uslovom da bi ja bila zadužena za taj projekat i da postoje uslovi za preduslove, odnosno da ima dovoljan broj termina na ledu, da ima dovoljan broj dece, da ima dovoljan broj trenera ili budžeta za trenere ili tako nešto. Jer ako sad nemamo te neke osnovne stvari, to je onda jako teško. Sve je jasno. Svaka ti je ko u njegoša, što bi se rekla. Eto, sada Savez zna šta treba da im bude cilj i da imaju osobu koja može da popularizuje i ženski hokej kod nas. To je bio cilj emisije, da se podigne ta svesnost i da konačno dobijemo tu žensku reprezentaciju koja će se takmičiti na svetskim prvenstvima. A ne, ovo samo što sam htjela da kažem, znači što sam spomenula da ja budem zadužena za ceo projekat, u tom smislu mislim, pošto dešava se koliko sam do sada imala prilike da vidim, znaš, da ovde ovaj zna bolje i ovaj meša prste i onaj meša prste, a ja sam to sve proživjela, imam neko znanje stvarno, pošto sam prošla kroz neke stvari i to se tako jednostavno radi. Sada, ako to može neko da prihvati i ako se uopšte osnuje taj neki ženski savez ovde ili bar ogranak ženski, naravno. Ja bih volao, jer mislim da treba svaki hokej da se popularizuje. I muški i ženski. Volao bih da dovedem i sled hokej u Srbiju. Sudio sam tamo par svetskih. Mislim da je stvarno lep sport. Mislim šta god, samo da idemo napred. Kad si rekla da si dobila potres mozga, je bio neki lakat u glavu, pak u glavu. Šta se desilo? To mi je baš simpatično. Nije, bilo je, znači, stvarno jedna nesrećan jedan splet okolnosti, da sam klizala s pakom i da nešto, mene je igrač tu jurio sa moje desne strane, odnosno igračica, i sudija, iza sudija su nešto otvarali vrata i on je hteo, nije znao hoće levo, hoće desno, krene da me preskoči i on kako je skočio, on je skočio i meni odneo glavu. Znači, bukvalno ja kao u beton da sam se zakucala. Tako da, eto, ne znam šta bih rekla, ali i to sam proživjela i preživjela je, tako da. Dobro, kako god svako dobije nešto u glavu, dalje pak, dalje šta, pa to je deo hokeja. Hokej je tako sport, tako da imala sam i povredu kolena, mislim, kada se baviš već na nekom ozbiljnom nivou, to je neizbežno, to je deo sporta, ali nisi ti fudbaler da plačeš, nego si hokejaš. Bravo, evo, baš smo na našoj stranici i objavili pre neki dan sliku, ono LeBron James kada ga iznose napolje. Neću sad o tome. U svakom slučaju vidim da si donela i par tvojih ličnih delova opreme, kacigu, laktobrane, dresa, je li to poklon za neke naše gledalce? Tako je, ovde je kaciga, tu imam zastavu, odnosno nalepnicu zastave, tu Moliga i nazad igra Mađarske. Ovo kaciga je nošena jednu sezonu, tako da i ne znam šta sam sve pobedila s njom, ali svake godine sam pobedila nešto, tako da eto, svu sreću želim sledećoj osobi, nadam se devojci koja bude nosila. Ništa, onda ćemo tako da ograničimo, da znači kaciga je za jednu devojčicu koja trenira hokej, tako da neki roditelji slobodno šaljite nam komentare, recite da imate devojčicu koja trenira hokej i dobit ćete ovu fenomenalnu kacigu koja je sve i svašta osvojila, tako da nadamo se da će i vašim devojčicama pomoći onako psihofizički u nekim novim uspesima. Takođe imamo i dres ovde od Jelene koja je iz Maca, tako da je još Više, ne, nije više bitan, to sam loše rekao, ali u svakom slučaju je, hvala ti što si donela i dres, dres će biti potpisan, gledalci znate kako ide procedura, komentar koji ima najviše glasova, najviše lajkova, dobit će ovaj dres, tako da pišite nam komentare i zahvalio bi se još jednom Jelena što si došla i stvarno nam otvorila oči u kojoj situaciji je trenutno ženski hokej kod nas, u regionu, šta treba raditi, poboljšati sve to i imaš nešto još za kraj? Ja sam htjela bi da kažem samo vezano za ovaj dres, ja sam godinama pre igrala u ovom klubu i tu mi je bio možda jedan među prvim dresovima i s njim smo isto osvojili Mađarsku ligu i tako da ja sa srećom tome kogod ga bude nosio ili čak fanu, ne znam, uglavnom htjela sam još da kažem da sam i prethodnih godina igrala u jednom drugom klubu u KMH Budapešt, tako se zove klubu, a sledeću sezonu, evo to da sad niko ne zna, ću isto igrati u ovom klubu, vraćam se ipak starijim nekim korenima, tako da eto, to sam sada htela da ozvaničim, odnosno da podelim sa javnošću. Velika nam je čast da si baš nama u emisiji tako veliku stvar rekla. Hvala ti još jednom, želimo ti puno sreće i u klubskom hokeju i sa reprezentacijom, da odradite svetsko kako treba i naravno te zaobiđu povrede da ostaneš što duže kao i igračica, a daj Bože u nekom trenutku i da pomogneš našem hokeju da popularizujemo ceo ženski hokej kod nas. Hvala ti još jednom što si bila. Hvala.